predsjednički kandidati u sučeljavanju na Novoj TV. Večeras je s njima Mislav Bago. Dobro vam večer. Ključni tjedan predsjedničke utrke. Ako još niste odlučili, možda ćete nakon ove predsjedničkog sučeljavanja odabrati osobu za koju smatrate da od 28. prosinca može voditi Hrvatsku. S nama su i kandidati za predsjednika ili predsjednicu Republike. Kolinda Grabar-Kitarović, dobro vam večer. Dobro večer. Ivo Josipović, dobro večer. Dobro večer. Milan Kujundžić, dobro vam večer. Večer. I Ivan Sinčić, dobro večer. Dobro večer. Počet ćemo sa vama i prvim pitanjem, gospođo Grabar-Kitarović, ali na koje ćete i svi odgovoriti. Večeras u ponoći ističe rok, neki su već to objavili, koliko su potrošili, od koga su dobili novac. Gospođo Grabar-Kitarović, jeste li sigurni da vam nije doniran novac sumnjiva porijekla ili od osoba koje ne izvršavaju svoje zakonske obveze prema državi ili radnicima? Vjerujem da nije, zato što smo provjeravali sve donacije. One su objavljene, već su na internetu, predano je izvješće DIP-u i naravno bili smo vrlo pažljivi. Ponašali smo se sukladno svim pravilima i kao što sam najavila na početku ove kampanje, bit ćemo otvoreni, bit ćemo transparentni i ponašat ćemo se u potpunosti u skladu sa zakonom i svim pravilima. Hvala, gospodine Josipović. Moje izvješće je predano na vrijeme, čak i prije roka. U njemu su popisane sve donacije, sve fizičke i sve pravne osobe. Provjeravali smo, potpuno sam uvjeren da je sve u redu. Gospodine Kujundžić. Naravno da je predano. I sve je u redu. I to je to. Gospodin Sinčić. Moje izvješće je također predano. Mi smo naveli donacije od građana, volontera, simpatizera u iznosu od 25.000 kuna, te jednu donaciju u obliku usluge od 80.000 kuna. Htio bih se također osvrnuti na ovo što se priča za Jaguara. To je vozilo staro 11 godina, zapravo krntija i danas se čak dvaput pokvarilo na putu iz Splita i nazad. Automobil se nalazi pod ovrhom. Ustupio nam ga je jedan poduzetnik koje su uništile Raiffeisen zadruge. Sve to možemo dokumentirati. I ništa vam nije sporno? Ništa nije sporno. Gospodin Josipović, htjeli bi replicirati kome? Da, dobro, neću ulaziti sad u detalje. Gospodin Sinčić je svima sve rekao. Međutim, to što nad tim Jaguarom nije izvršena ovrha, ma koliko vrijedio, znači da možda netko koji je zaista sirotinja, mislim pri tome naravno na radnike kojima su možda ostale neisplaćene plaće ili radnike vjerovnika, nisu dobili svoju zasluženu plaću. Gospodine Sinčić, imate pravo na odgovor za repliku? Da, gospodine Josipović, novac koji mi je uplatio gospodin Ježić u prošloj kampanji, nekih 200.000 kuna, namjeravate li to vratiti kako ste obećali, kako bi radnici Dioki napokon dobili svoju plaću? Samo malo, dobro. Gospodin Kujundžić je bio. Gospodin Kujundžić, kome replicirate? Gospodinu Josipoviću replicira. Ovo je dobro što mu je gospodin Sinčić postavio upit za prošlo vrijeme, a ja ga pitam sada gospodina predsjednika, ima li grižnju savjesti što mu je donirao novac onaj kom je išao sa predstečajnom nagodbom na ruku za 1.400.000 kuna, a nije pokrenuo ustavni upit o zakonu o predstečajnoj nagodbi? Ko? EPH, opet je začuđen. EPH, odnosno gospodin Pavić. Baš je reč, gospodin Sipić. Mislim, gospodin Kujundžić ima neke informacije koje ja nemam. Naime, gospodin Pavić nije donator, ni on, ni njegove tvrtke. Kada je riječ o gospodinu Ježiću, to je bio tipični slučaj čovjeka koji je donirao tada, ja mislim, više manje sve kandidate. Kada sam ja jedini od svih kandidata obećao, ako se pokaže veza između donacije i kriminala, da ću vratiti novce. Tog trenutka kriminala nije bilo, nema ga ni danas u odnosu na ovu donaciju. Prema tome, ja ostajem kod svog obećanja, volio bih i svi oni drugi koji su dobili donaciju od gospodina Ježića da učine isto. Počnemo sa pitanjima iz vaših predsjedničkih ovlasti. Gospodine Josipović, sa vama krećemo. Svi ste naime najveći dio svoje kampanje potrošili i trošite na ekonomiju. Recite mi koji od 14 članaka Ustava vam omogućava da se kao predsjednik ili predsjednica bavite gospodarstvom? Ustav Republike Hrvatske govori o tome da je predsjednik Republike zadužen za usklađeno djelovanje državnih tijela, dakle vodi brigu o redovitom i usklađenom djelovanju državnih tijela. Međutim, to nije jedino. Predsjednik Republike je i političar. Iako i ne piše izričito da se bavi ili da može raspravljati o gospodarstvu, to svakako mora činiti, jer gospodarstvo je jedno od onih tema koje svaki političar mora obraditi u svom djelovanju. Gospodine Kujundžić.
Puno je manje važno što piše u Ustavu i što piše u zakonu. U odnosu na ono što članak 3 definira Ustava, to je da predsjednik Republike predstavlja Hrvatsku u zemlji i svijetu. Dakle, to ga obvezuje baviti se svime, a to znači i gospodarstvom. Dakle, ulaziti u takozvane ovlasti fikusa što su gurali gospodin Mesić i gospodin Josipović, to je zapravo upropastilo Hrvatsku, jer 15 godina Hrvatska nije imala predsjednika, a vlada je radila što je htjela raditi i nažalost događalo se što se događalo, a to znači da je gospodarstvo propadalo, radnici ostajali bez posla, a predsjednici sa svojim savjetnicima sumnjivoga podrijetla i djelatnosti odrađivali poslove vrlo često kontra Hrvatske države i naroda. Vaše vrijeme, gospodin Sinčić. Predsjednik unutar svojih ovlasti preko vanjske politike, preko diplomacije koju provodi, preko gospodarske diplomacije može itekako utjecati na stvaranje političkih veza s drugim državama, na gospodarsko povezivanje, na sklapanje novih poslova. Osim toga, goruća pitanja u zemlji su upravo gospodarstvo i zato sam u svojem programu naveo dvije ključne stvari za njegovo pokretanje. Trebamo investicije, njih ćemo dobiti povratom novca od pretvorbe privatizacije koji se pljačkao preko LHB banke i Franko-Jugoslav banke u Parizu, te osim toga monetarnom reformom kojem bismo vratili Hrvatsku narodnu banku u ruke hrvatskog naroda da može natrag financirati hrvatsku državu. Gospođo Grabar-Kitarović. Članak 94 Ustava vrlo jasno definira da predsjednik, odnosno predsjednica, zastupa Republiku Hrvatsku u zemlji i inozemstvu. Isto tako da brine za redovito i usklađeno djelovanje državne vlasti kao i za njenu stabilnost. Isto tako i sve one odredbe koje se odnose na nacionalnu sigurnost relevantne su za gospodarstvo zato što svaka gospodarska kriza vodi i u sigurnosnu krizu. Osim toga, predsjednica je osoba koja je izravno izabrana od strane naroda, od strane ljudi. Dakle, izvanstranačka, iznadstranačka osoba koja mora djelovati kao arbitar između državne vlasti, između naroda i isto tako mora djelovati po savjesti, brinuti o gorućim pitanjima u ovoj situaciji, o vrlo teškoj gospodarskoj i socijalnoj krizi i voditi računa da se rješavaju pitanja, da se ona otvaraju i da se daju prijedlozi i inicijative. Gospodine Josipović, htjeli ste replicirati? Da, apsolutno. Kada govorimo o kome? Gospodine Sinčiću. Dakle, kada govorimo o načinu kako se može gospodarska kriza rješavati, kako predsjednik može utjecati na gospodarstvo, to zaista jest na sve ove načine koje smo svi spomenuli, ali koncepti lova novaca u stranim bankama koje su navodno ukradene na ovaj način, kako govori gospodin Sinčić, naprosto to nije realno. Prema tome, bilo bi dobro da gospodin Sinčić svoje ambicije uskladi sa mogućnostima koje daje Ustav. Gospodin Sinčić, odgovor na repliku. Gospodine Josipoviću, ne samo da nije realno, to je vaš problem cijelo vrijeme. Vi gledate što se može, ja gledam što se mora. Predsjednik ima pravo i dužnost da govoriti o pljački koja je zadesila ovaj narod. Imate čak službeno izvješće, to nisu izmišljotine. Službeno izvješće Adriatic instituta prema kojem je u 2011. godini 15 milijardi eura odneseno iz Hrvatske samo zbog korupcije. A gdje je sav ostali novac? Vi ste govorili u svojoj kampanji protiv pretvorbe privatizacije, ali niste ništa učinili do današnjeg dana. Gospodine Kunđić, htjeli ste replicirati gospođi Grabar-Kitarović? A da, zapravo sam se htio nadovezati, ne replicirati, jer je gospođa Grabar-Kitarović rekla jednu bitnu stvar. Možete replicirati samo. Molim? Možete replicirati. Hoćete replicirati? Je, repliciram. Možete. Dakle, forma je izričaja različita. U redu. Dakle, nepostojanje obveze prema čelnicima stranaka, neimanje ugovora sa ljudima koji su ih doveli na ta mjesta zapravo omogućuje da bi predsjednik mogao biti predsjednik. To i je problem Hrvatske jučer i Hrvatske danas. Gospodin Sinčić, htjeli ste replicirati gospodinu Josipoviću, izvolite. Već ste replicirao sam već. A digli ste ruku malo prije. To je bio odgovor na repliku. Možete još jednom replicirati gospodinu Josipoviću. Ne, potrebe sve sam rekao. Gospođa Grabar-Kitarović, pa i gospodin Josipović. Isto tako, obmana je javnosti da ovlasti predsjednika, odnosno predsjednice, nisu dovoljne. Da to se ponavljalo posljednjih nekoliko godina. To je jednostavno bio izgovor za nečinjenje i za sukrivnju za situaciju u kojoj se nalazimo danas, zato što predsjednik Josipović do sada nije pozivao i prozivao vladu Zorana Milanovića, koja je zemlju dovela na rub bankrota na odgovornost. Gospodin Josipović, imate pravo na odgovor za repliku. Evo, ja ću na obje strane. Prvo, gospođa Grabar-Kitarović, pa onda vi. Dobro. Dakle, gospođa Grabar-Kitarović je sudjelovala i bila je ministrica u vladi koja je vjerojatno najkorumpiranija evropska vlada ikad. U toj vladi je 6 ili 7 ministara izvedeno pred lice pravde. Čitao sam analizu u kojoj je 90 milijardi kuna štete od vlade o kojoj je riječ.
To je vlada u kojoj je cijena kilometra autoceste porasla skoro, čini mi se, duplo od jedne ugovora do drugog. I zato sasvim sigurno... Vrijeme vam istekli. Dobro, i mogu sad nastaviti za gospodina... Ne, sad ću vam gospođa Grabar-Kitarović odgovoriti. Gospođa Grabar-Kitarović, izvolite. Gospodin Josipović, ta vlada je prošlo svršeno vrijeme. Ne možemo se neprestano se pozivati na prošlost. Ponosna sam na svoja postignuća u toj vladi. Međutim, ono što je činjenica, ja sam iz te vlade otišla, a vi se još uvijek niste ogradili od vlade Zorana Milanovića i samoga Zorana Milanovića, koji je daleko najgori premijer u hrvatskoj povijesti i koju Hrvatsku vodi u propast. Gospodine Josipović, ja se ispričavam gospodinu Sinčiću, imate pravo odgovoriti na repliku. Kao prvo, rekao bih da je jedini onaj koji nešto ozbiljnoga poduzeo, i to je zaista ozbiljno na planu progona pretvorbenog kriminala i ratnog profiterstva, moja ustavna inicijativa iz 2010. godine, kada je dokinuta zastara za pretvorbu i privatizaciju. Jedino je temeljem te odredbe provedeno 75 postupaka protiv 75 osoba i jednom riječu mogu se pohvaliti time da sam ozbiljno doprinio progonu pretvorbenog kriminala. Još, gospodin Sinčić, će vam sad odgovoriti. Vi biste polako stignemo svi. Hoće li ja ikada doći na reč? Hoćete, gospodine Kujundžić, ali vidite da su se zaigrali. Sada ste vi na redu nakon gospodina Sinčića. Gospodine Josipoviću, kriminal bi trebalo progoniti Državno odvjetništvo i njezini, dakle, članovi. Kako možete uopće govoriti o borbi protiv kriminala i o vašim uspjesima kada ste odlikovali gospodina Mladena Bajića, koji je sveta zaštitnik krupnog kriminala u Republici Hrvatskoj? Gospodine Josipović, odgovoriti vi, gospodine Kujundžić, i da završimo s ovim temom. Gospodine Josipović, može odgovoriti, onda vi replicirate. Isprika. Pa evo, ako pogledamo, kaže gospodin Sinčić, da se štite velike ribe, a pogledajmo, glava se čistila upravo od velikih riba. Pogledajmo da su premijer, ministri, načelnici, ozbiljni gospodarstvenici u pritvoru ili u zatvoru. Prema tome, ovo što gospodin Sinčić govori je apsolutno netočno. Gospodin Kujundžić, kome replicirate? Gospodinu Josipoviću i gospođi Grabar-Kitarović. Onda Josipović. Dakle, vi ste uporabili pravi izričaj kad kažete zaigrali su se. Mi vidimo zapravo da gospođa Grabar-Kitarović i gospodin Josipović držali bi Hrvatsku u prošlosti, a hrvatski narod je gladan. Mladi ljudi bez perspektive i zato Hrvatskoj treba novi predsjednik koji neće živjeti u prošlosti. Prošlost će osvijetliti istinom, a vodit će Hrvatsku u zemlju rada, zemlju prosperiteta, a ne živjeti u prošlosti. Gospodin Josipović, imate pravo za odgovor i onda idemo na sljedeće pitanje. Dakle, moja replika, molim vas. I vi ćete poslije, gotovi smo. Dobro. Dakle, moram istaći kako pitanje dugova koje imamo i borbe protiv kriminala nije pitanje prošlosti. Sada trpimo posljedice dugova. Sada su kriminalci tu koje treba otkriti i zato rasprava o kriminalu i progonu kriminala nije pitanje prošlosti, nego je pitanje sadašnjosti i naše budućnosti. Gospodine Kujundžić, imate pravo odgovoriti na repliku. Gospodine Sinčić, idemo na sljedeće pitanje. A dakle, pa čujete malo što govori gospodin Josipović. On kaže sada je. Pa jučer je, prije godinu, dvije, pet, zašto niste to radili? To je problem, gospodine predsjedniče, što niste radili. Vi spoznajete tek sada da se zlo događalo u Hrvatskoj i ako ostanete vi i zarobljenici struktura kojima pripadate, zlo će se dalje događati, a neće biti procesuirano. Gospodin Sinčić, završavamo sa tom temom. Htio sam samo reći da sam kao mladi čovjek zgrožen, što slušam opet kao jučer ovu demagogiju. Svi ste vi, dame i gospodo, sudjelovali u uništenju ove zemlje. Bili ste članovi tih stranaka, tih korumpiranih oligarhija, bili ste članovi tih vlada i upravo na vama leži odgovornost za uništenje ove zemlje. Stoga mislim da uopće nemate legitimiteta biti kandidati. Gospodin Kujundžić, pitanje vama. Tiče se vaših ovlasti, predsjednik ako je nezadovoljan nekim zakonom može ga poslati na Ustavni sud. Da li bi institut uvođenja predsjedničkog veta na neki zakon možda ojačao instituciju predsjednika Republike? Moguće bi ojačao, ali nije neophodan. Predsjednik ima itekako dovoljno i sada ovlasti svojim autoritetom otvoriti dijalog sa svim relevantnim čimbenicima na hrvatskoj političkoj sceni, uključujući premijera i vladu, što do sada nije činjeno i što se opet sprema. Dakle, niti gospođa Grabar-Kitarović može sutra biti oporba gospodinu Karamarku, jer on ju je doveo eventualno na to mjesto, odnosno na mjesto kandidata, kao što ne može Ivo Josipović. Dakle, oni su taoci svojih stranaka, oni su taoci obveza koje imaju prema onima koji su ih doveli i zato u Hrvatskoj se mora dogoditi zaokret. Uprotivno, Hrvatska je zarobljena sa dva stijega koji sebe nazivaju strankama. Zapravo to su oligarsi, par ljudi i prisvojilo je stranke. Gospodin Sinčić. Molim vas, ponovite pitanje.
Predsjednik, kako je nezadovoljan nekim zakonom, može ga poslati na ocjenu Ustavnom sudu. Da li bi institut predsjedničkog veta možda ojačao instituciju predsjednika Republike? Da, institut veta bi mogao ojačati instituciju predsjednika. Međutim, i unutar postojećih ovlasti, samo kada bi se koristili kako treba, predsjednik bi mogao mnogo učiniti za naše društvo. Dosadašnji predsjednici to nisu napravili. Dozvolili su da se događa svakakav kriminal. Dozvolili su da izgubimo vrijeme, da izgubimo ljude, da nam se ljudi iseljavaju. Samo je u zadnjih 10 godina propalo 55.000 OPG-ova zbog nerealnog tečaja kojim se subvencionira uvoz. Niti jedan predsjednik nije, a on je branitelj suvereniteta, pokrenuo pitanje monetarnog suvereniteta u našoj zemlji koji upravo subvencionira, dakle, zbog jake kune uvoz i uništava domaću proizvodnju. Gospođa Grabar-Kitarović. Mi nismo predsjednički sustav i nije nam potrebno pravo veta. Ustavne ovlasti su sasvim dovoljne. Ustav, dakle, kaže da predsjednik može poslati zakon na ocjenu ustavnosti Ustavnom sudu. Podsjećam da je, čini mi se, u ovom mandatu predsjednika Josipovića 18 zakona, nakon što ih je on potpisao, Ustavni sud kasnije proglasio neustavnima. Svakako se danas nalazimo u situaciji da korupcija nije ništa manja, ali se loše živi, definitivno, i da svi se tako trebamo ne gledati u prošlost, nego gledati u budućnost, time se slažem, i gledati u sadašnjicu da, evo, primjerice, gospodin Josipović je pohodio privatne zabave gospođe Merzel koji su plaćene iz državnog proračuna. Podsjetimo se na gospodina Sabu. Dakle, nemam reći da korupcije danas nema. Korupcije dalje postoji i treba se protiv nje boriti. Ustavni sud ili predsjednički veto, pa onda možete replicirati. Ja bih replicirao, naravno. Možete prvo dati svoju izjavu. Dakle, ovdje smo čuli svakakvih izjava, samo ne onu koja se odnose na predsjednički veto. Dakle, predsjednički veto je koristan jer omogućava da se spriječe štete da je neki zakon na snazi, a protivan je Ustavu. Ja sam u jednom slučaju išao s takvim, Ustavni sud još čeka. Ali neistina je da sam ikada bio na privatnoj zabavi plaćenoj iz javnih sredstava i gospođa Grabar-Kitarović bi trebala manje izmišljati afere kojih nema, a više bi trebala misliti o tome kako da ne bude lutka dvojica Karamarko i gospodin Vaso Brkić. Gospođa Grabar-Kitarović, je li se replicira gospodinu Kujundžiću? Da, htjela sam replicirati gospodinu Kujundžiću i naravno ovo posljednje lutka na koncu. Gospodinu Kujundžiću, ali to da me je doveo Karamarko. Ja sam kandidatkinja Hrvatske demokratske zajednice. Izabrala me Hrvatska demokratska zajednica i niz drugih stranaka. Nisam nikakva lutka na koncu. Oprostite, to je vrlo podcjenjujući i seksistički izraz i mislim da predsjednik Republike ne bi smio koristiti takav rječnik. Ja prvo imam ovu repliku, sam ovdje ostao gospodinu Sinčiću, to ste me ostali dužni, pa će onda gospođi Grabar. Na ovo pitanje imate pravo gospođi Kolindi Grabar-Kitarović odgovoriti na repliku. A gospođo Grabar-Kitarović, o vama nije odlučivao HDZ. Ja dobro znam HDZ i članstvo i znam kako se je biralo. Recite mi, molim vas, gdje se to raspravljalo o vama, s kim ste se vi to natjecali i kakav vi uopće imate status u HDZ-u? Raspravljalo se na predsjedništvu stranke, na nacionalnom vijeću i na središnjem odboru. Jel vi znate uopće članove, hoćete da vas malo ispitam po cijeloj Hrvatskoj i u dijaspori članove stranke? Jako dobro, gospodine Kujundžić, prošla sam u protekla 2,5 mjeseca cijelu Hrvatsku, a i prije toga. Dobro, hvala. Oprostite, u stranci sam od početka 90. godina. A bili ste vi u stranci isto tako i izašli ste, napustili ste stranku. Ja sam ostala u stranku i u najtežim vremenima i ljudi to cijene. Gospodine Zipović, imate pravo odgovoriti na repliku. Kao prvo, figura koju sam iznio je uobičajena politička figura i nema nikakve veze sa seksizmom, to je jedno. A drugo, podsjetit ću da sam ja jedini kod svog prvog mandata prošao unutar stranačke izbore i da je tu pokazano što je demokracija na djelu. U redu. Da imate mogućnost, ostajemo... Čekaj, šta je s mojim dugom? Koji dug, gospodine Kujundžić, imate vi? Tražio sam repliku gospodinu Sinčiću. Na koje pitanje? Na predsjedničkog veta? Ne, prije toga sam tražio. To smo prošli, gospodine Kujundžić. Pa ja, to je vaš propust. Ne, nije moj propust. Ja Errare humanum est, međutim, propust je dopustio da mu kaže pa ću ga zamoliti. Nemojte mene izjednačavati sa ovih dvoje ljudi ovdje. Dakle, ja sam obični član stranke bio, ja svaki dan zarađujem. Ja sam i jutros operirao i ujutro ću ići, za razliku od vas, gospodine Sinčiću, koji već 6 godina trošite. Jednome ste studentu oduzeli pravo studirati, jer 6 godina studirate. Dakle, nemojte me poistovjećivati s njih dvoje koji su sudjelovali u strukturama. Dakle, ja sam obični čovjek koji svaki dan časno zarađuje kruh svoj. Gospodine Kujundžiću, vas je na mjesto ravnatelja bolnice stavio gospodin Ivo Sanader, koji je bio predsjednik najkorumpiranije vlade u Republici Hrvatskoj. Molim vas da budete korektni i da ne postavljate ovakva osobna pitanja, jer ja držim razinu prema svim kandidatima, tako i prema vama. Gospodine Sinčić,
Gospodine Sinčić, pitanje s vama. Zbog ovim korupcijskim istragama koje provodi državno odvjetništvo, smatrate li da oni to rade neovisno ili pod političkim utjecajem? Kao što sam već nekoliko puta kazao, pod nas su institucije koje se bore protiv korupcije korumpirane. Dolazile su mi stotine ljudi sa spisovima kojima se jasno vidi da postoji velika korupcija u državnom odvjetništvu, u sudstvu i u drugim organizacijama koje bi se trebale boriti protiv iste. To je jedan horor. Naši građani gube povjerenje u institucije, ne znaju više kome se obratiti. Postoji određena grupa ljudi, stupova društva kojima se očito ništa ne može i o tome nitko ne želi govoriti. Kao predsjednik ja ću prozivati svaku korupciju, svaki pojedini slučaj protiv nema veze koga i koliko visoko pozicioniranog kriminalca će biti objavljen. Pritiskat ću institucije, uposlit ću svoje službe dok se ne riješi, dok se ne ilustrira jedna po jedna osoba iz jedne po jedne institucije i da građani napokon mogu živjeti u normalnoj zemlji s normalnim institucijama. Ja sam za nultu stopu tolerancije prema Čekajte, korupciji. Čekajte, ja nemam pravo replike njema ako vidim. Gospodine Kujundžić, prvo ćete odgovoriti na moje pitanje, onda možete se javiti za repliku kome god želite. Dobro, hvala. Ja sam za nultu stopu tolerancije prema korupciji, ali uvijek i svugdje i uključivo, a ne isključivo u predizborno vrijeme i u svrhu zastrašivanja političkih protivnika, što nažalost postaje indicija da se naglo razvija borba protiv korupcije upravo pred izbore. Ponavljam još jednom, danas korupcija nema ništa manje nego što je bilo prije, samo je stanje u Hrvatskoj puno gore, a kad ode ova vlada vidjet ćemo koji će kosturi početi izlaziti iz ormara. Gospodine Josipović, vaš stav, odvjetništvo, njihov rad pod utjecajem... Državno odvjetništvo djeluje sukladno zakonu. Državno odvjetništvo sasvim sigurno jest imalo i nekih propusta u svom radu, ali još jednom ponavljam. Državno odvjetništvo je pred lice pravde izvelo premijera, nekoliko ministara, gradonačelnike, načelnike. Prema tome mislim da treba krenuti od tih dobrih primjera. Isto tako, lustracije o kojima se ovdje govore su sumrak pravne države. Voluntarizam u tome koga će se lustrirati, kako će se lustrirati je nešto što je strano demokratskom društvu. Vidjeli smo neki kandidati pravdu dijele i po tome da li je netko član stranke ili nije član stranke. A posebno što je to nego korupcija kada dobijete jaguara, prostor od nekoga ko bi trebao zapravo biti u sudskom postupku i namiriti svoje vjerovnike. Gospodine Kujundžić, vaš stav, rad odvjetništva neovisan ili pod utjecajem? Korijen svih korupcija u Hrvatskoj je politička korupcija. Način na koji su ljudi birani, način na koji su dovođeni na funkcije, ne imanje pravog izbornog zakona protiv kojega su posebice ustali gospodin Josipović, Karamarko i Milanović je korijen svih zala. Nažalost, i sudstvo i DORH sve je ispolitizirano i birani su ljudi. Imamo Vrhovnome sudu. U Vrhovnome sudu Republike Hrvatske od 43 člana koji su prošli ovih godina, 42 su iz prošloga sustava. Dakle, nažalost, korumpirano je, tu se oni boje toga zapravo što će se događati sa dolaskom istinske demokracije gdje će se birati ljudi imenom i prezimenom, a neće biti dovođeni na rukicu i na nekim obskurnim mjestima određeno tko će biti što i koja će mjesta uzimati. Htjeli ste replicirati, gospodin Sinčić? Da. Kome? Gospodinu Josipoviću. Jednostavno je smiješno govoriti kako državno odvjetništvo radi svoj posao. Dugo vremena nije činilo apsolutno ništa. Kad nekoga i uhiti, to su nekakve odugovlačenja, to su smiješne optužnice za nekakve sitnice, a ako nekoga i kazni, kazne su smiješne. Što se tiče moga Jaguara, koji mi je ustupio jedan uništeni poduzetnik, uništili su ga Raiffeisen zadruge i gospodin Walter August koji je u Austriji u zatvoru, a vi ste njegovog pomoćnika 5 puta primili i može vas biti sram zbog toga. Oni pljačkaju naš narod. Imate pravni odgovor. Kojega pomoćnika? Bez komentara. Imate pravo na odgovoriti. Da, pa ne mogu odgovoriti kad gospodin Sinčić naprosto se nabacuje lopatama blata, a ne želi reći pa koji je to pomoćnik kojeg sam ja 5 puta primio. Gospođo Grabar-Kitarović, jeli ste gospodinu Josipoviću replicirati? Da, htjela sam reći, borba protiv korupcije snažna počela je upravo pod vlašću HDZ-a, procesuiranje bivšeg premijera dok je Karamarko bio ministar unutarnjih poslova. Dakle, nije točno da HDZ nije ništa radio po tom pitanju, ali ponovno usredotočimo se na sadašnjost i na činjenicu da borba protiv korupcije mora stvarno biti objektivna i u svako vrijeme, a ne samo predizborno. Gospodin Sipić, odgovorit ćete, vraćamo se uskoro opet u... Tako je. Dakle, kada govorimo o borbi protiv korupcije i pretvorbenog kriminala, ona je započela onog trenutka kada je to Ustav Republike Hrvatske omogućio. Kada je riječ o tome kada je bilo najviše korupcije i kada su najveća zla počinjena, onda je to za vrijeme vlade gospodina Sanadera u kojoj su bili i gospođa Grabar-Kitarović i gospodin Karamarko.
Hvala. Ja vas lijepo molim, nemoćem radi nepravdu. Već treći puta registriram. Tražio sam prije drugih repliku gospodinu Josipoviću. Niste sve pamtim, vraćamo se uskoro u predsjedničko sučeljavanje. Ostanite s nama ovdje i nastavljamo sa vama. Vraćamo se uskoro. Ponovno smo u studiju Nove TV. Gospodine Kujundžić, htjeli ste gospodinu Josipoviću replicirati? Tako je, hvala vam lijepa. Dakle, sinoć to rekao gospodin Josipović, rugajući se svim žrtvama partizanskih zločina i sada na lustracije, nazvalo me deseci ljudi koji se zgražavaju na zločinima počinjenim u Biokovu, Aržanu, Blajburgu i tako dalje. On se ruga, a obveza je, on zaboravlja da je Hrvatska članica Europske unije i da je obveza istražiti, lustrirati, ali ne samo to, nego i funkcijske, i gospodarske, i druge zločine koji su počinjeni nad hrvatskim narodom. I to će biti napravljeno, gospodine Josipović, to vam ja obećajem večeras. Imate pravo na odgovor na repliku, pa na sljedeće pitanje. Zločin je zločin i svaki zločin treba kazniti, bez obzira koga je počinio, a pitanje lustracije je nešto sasvim drugo. Kada pogledamo tko bi sve došao pod lustraciju, našlo bi se puno ljudi iz vašeg društva, iz desnice, čak bih rekao više nego iz današnjih lijevih i centrističkih strana. Sljedeće pitanje odnosi se zapravo, gospodin Kujundžić, sljedeće pitanje, onda ćete, a tiče se upravo te teme. Da li pod pojmom lustracije smatrate da svi koji su bivši članovi partije ne smiju raditi primjerice u tajnim službama ili u javnoj službi, gospođo Grabar-Kitarović? Apsolutno ne držim tako. Ne držim ako je neko bio... I do koliko bima se onda to treba provesti? Istražila bih zločine i to je pitanje za pravosudne vlasti. Svaki zločin treba kazniti, svaki zločinac ima svoje ime i prezime, ne može se kolektivizirati krivnja ni u kojem slučaju. Komunistički režim jest bio totalitaristički, puno se zločina dogodilo nakon 45. godine, to treba procesuirati i sramota je zapravo da nam to rade druge države kao što je Njemačka, da to ne radimo sami, ali nisam za lov na vještice, nisam za apsolutno proganjanje svih ljudi samo zato što su bili članovi komunističke partije. Gospodin Zipović, vaš stav o tom pitanju, do koga bima i dakle, da li uopće to dakle, novu Hrvatsku državu su stvorili zajedno i sinovi Ustaše i sinovi Partizana. To je bila opći nacionalni konsenzus oko Hrvatske države. Odgovornost treba usmjeriti prema onima koji su počinili zločin bez obzira s koje strane i to je jedino i principijelna pozicija jedne pravne i uređene države. Gospodine Kujundžić, vaš stav o pitanju lustracije, da, ne? A zapravo čudi me opet gospodin Josipović, gdje on dijeli zločine na zločine ljevice i zločine desnice, gdje ih više ima. On zapravo opet pokazuje zlonamjerno, nije u zabludi, on zlonamjerno zapravo kvalificira. Gospodin Josipoviću, zločin je zločin, nemojte braniti nikoga, to ste činili do sada. I ja mislim da Hrvatima treba istina. Na istini pomirba, na pomirbi zajedništvo, a na zajedništvu prosperitetna Hrvatska. I zato vas lijepo molim, nemojte više govoriti o takvim stvarima, nego priznajte da ćemo morati što šta procesuirati. Krimen je krimen, pa bar vi kao pravnik to i profesor kaznenog prava to znadete. Dakle, lustracija je krajnje pozitivna stvar. Sve zemlje u Europi koje su to napravila, Poljska ima sada najbolji BDP u odnosu na sve druge zemlje, upravo zahvaljujući istini. Jer istina je proizišla iz lustracije i nemojte bježati od istine. I nemojte se bojati ni jama, ni ustaških, ni partizan. Zašto vi bojite jama? Neki imate problem s jamama. Vrijeme vam je isteklo, vaše vrijeme sad. Dakle, što se tiče lustracije, to se prije svega odnosi na kažnjavanje korumpiranog kadra. Gledamo u budućnost, nemamo se baviti nekom dalekom prošlošću, gledamo što možemo napraviti za našu djecu. Evo, danas sam razgovarao sa čelnikom Jadrankamena, zvali su me jučer iz Otok furnira, isto tako bio sam u Brestovcu prije nekoliko dana, to su sve firme čiji su direktori, čiji su rukovodioci upropastili te pogone, protiv njih postoje kaznene prijave, godinama postoje, ne obrađuju se i upitno je kada će biti obrađene. Htio bih isto komentirati ove najave da Državno odvjetništvo radi svoj posao. To je jednostavno smiješno. Hoću li ja za svog života uopće dočekati da jedna ta prijava bude obrađena, a kamoli da jedan od krivih bude uopće kažnjen za mog života? Vi ste htjeli replicirati gospodine Josipović, gospodine Kujundžić. Točno, u redu. Dakle, filozofija koju zastupa gospodin Kujundžić ponajprije polazi od neznanja. Treba razlikovati odgovornost za kaznena djela i za zločine koja je apsolutno potpuno jednaka prema svima, bez obzira što je bio ili ko je bio motiv politički, lijevi, desni, ovakav ili onakav, točno je zločin je jedan. Ali lustracija je nešto sasvim drugo. I odgovornost za zločin se ne smije izjednačavati s lustracijom, to je jedan posebni postupak u kojemu se ljudima koji su bili pripadnici različitih tajnih službi ili nekih organizacija onemogućava javna funkcija. Prema tome, gospodin Kujundžić, malo enciklopediju i tako. Gospodin Kujundžić, imate pravo na odgovor na repliku gospodinu Josipoviću.
Zapravo igrao bi se Ivo Josipović filozofija, igrao bi se filozofija, a bježao bi od zločina. I onih iz dalje i sadašnjosti. Dakle, gospodine Josipović, znam ja to. Imao bolje ocjene s prve godine prava kad se to učilo nego što vi imate. Pokazat ćemo jedan i drugi indeks. Prošao sam ja to, a vi biste trebali, a vi biste trebali naučiti nešto, nešto drugo biste trebali naučiti, a ja ću vam poslije pokazati gdje ćete pročitati. Gospodine Sinčić, htjeli ste replicirati gospodinu Josipoviću? Da, što se tiče korupcije i kažnjavanja kriminala, prije svega se treba odmaknuti od nekih davnih prošlosti i vidjeti što zanima građane danas. Što je sa krađom na zagrebačkom pročišćaču vode gdje su ukradene milijarde kuna od građana grada Zagreba? Kada će napokon državno odvjetništvo se time pozabaviti? Imate pravo na odgovor na repliku i sljedeće pitanje počnemo s vama, gospođo Grabar-Kitarović. Dakle, ponavljam, kriteriji pravne države su jasni. Lustracije političko-pravni proces koji ima potpuno drugu svrhu od kažnjavanja zločina. Zločinci ne prolaze lustraciju, zločinci prolaze kazneni postupak. I to mora biti misao vodilja za sve rasprave o prošlosti i o budućnosti. U redu, gospođo Grabar. Ovo pitanje je bilo od mene. Vi ste odgovorili na to. Sad idemo na sljedeće pitanje. Tiče se zapravo pomilovanja. Recite mi koje osobe i za koja kaznena djela, ako imaju sve uvjete, nikada ne bi pomilovali? Nikada ne bih pomilovala teške masovne ubojice ni pedofile. Ja sam u svojoj praksi imao prilike odlučivati o puno zahtjeva za pomilovanje. Nikada nisam dao pomilovanje za ubojstvo, za ratni zločin, za silovanje, teške slučajeve droge i općenito za višestruke povratnike. Baš tako, gospodin Kovidžić. Dakle, odgovor nije jednostavan. Odgovor nije jednostavan i simplificiran. Dakle, vele izdaja, izdaja države i nacije je nešto što se ne smije pomilovati. Ne smije se ubojstvo, premda ubojstvo su kategorije koje može se imati, pedofilija se ne smije. Ali u svakome slučaju treba pristupiti pojedinačno i vidjeti. Tako da se to ne može simplificirano odgovoriti ove hoću, ove neću. Baš stav. Pomilovati koga da, ne? Nikada ne bih pomilovao pedofile, masovne ubojice, veleizdajnike i lihore. Gospodine Josipović, u vašem mandatu, ako dobijete mandat, i kao i za ostale kandidate, isto pitanje, sve uvjete za pomilovanje imat će Ivo Sanader. Ako podnese zahtjev, hoćete li ga pomilovati? Ne. Gospodine Kujundžić? Nemam pojma što će sve biti osuđen, još što je Ivo Sanader, što mu se još vodi, ali ne da neću pomilovati Ivu Josipovića, Bože Ivu, lapsus, oprostite, Ivu Sanadera, nego i brojne one koji će morati biti istraženi, jer zapravo su štićeni bili od institucija države i uistinu, znači bježanje u povijest, znači u jame i tako dalje nije. Uistinu kriminal se je dogodio 90. u pretvorbi, dogodila su se zla, jučer su se događala, doslovce jučer, i ako misle da će to biti skriveno i ostalo negdje, to je uništilo hrvatsku poljoprivredu, to je uništilo hrvatsko ribarstvo, to je uništilo hrvatsku proizvodnju, industriju i tako dalje. Dakle, to je ta funkcijska lustracija o kojoj ja govorim, od koje bježi gospodin Josipović, i vidjet ćete da tu postoje brojni drugi zločinci u odnosu i veći nego neka neće braniti i u Sanadera. Nisam za Sanadera shvatio da ne. Ako ne morate vi ni shvatiti sve. Nije problem u meni nego u vašim biračima. Ja sam rekao, znači rekao sam da ne bi, ali da ni druge ne bi. Dakle, to sam rekao. Dobro. Da. Za vaše birače da znaju. Vaše stav o svemu. Ivo Sanadera ne bih nikada pomilovao. Ivo Sanader je veleizdajnik ove zemlje, kao i mnogi članovi njegove stranke. On je prije svega uništio našu energetsku tvrtku INA-u, o čemu sam prije govorio. Što se tiče imena na dostavljenim mi dokumentima, radi se o Vlahoviću, Todoriću, Lukoviću te bivšim premijerima Gregoriću i Valentiću. Pozivam institucije ove države da istraže tko stoji iza skrbničkih računa i tko je pravi vlasnik INA-e. Gospođo Grabar-Kitarović, pitanje, ako se steknu svi uvjeti, a vi postanete predsjednica? Da, vrlo hipotetsko pitanje za sada, zato što svi postupci još nisu gotovi. U svakom slučaju vodila bih se preporukama Komisije za pomilovanja, a u ovom trenutku ne mogu na to pitanje odgovoriti niti sa da, niti sa ne, jer je to složena situacija u kojoj ponekad su zdravstveni i humanitarni razlozi u pitanju. Međutim, u ovom trenutku bila bih sklona ne. Vanjska politika u ingerenciji predsjednika Republike. Koji je ovome, gospodine Kujundžić, počinjemo s vama? Koji je trenutačno najveći hrvatski vanjsko-politički problem? Što nije imala predsjednika, što jedan imenom i prezimenom svjedočio u Hagu, a drugi imenom i prezimenom Ivo Josipović. Odlazio u Izrael, u Beograd, u Banja Luku i sramotio svoju zemlju.
a to su samo dio toga, a dalje odabir kadrova koje su slali. Umjesto da imamo gospodarsku diplomaciju, dakle da imamo ljude koji znaju sa svijetom pregovarati, dogovarati što će se iz Hrvatske izvesti, zapravo su to uhljebi politički koji kad odrade nešto ovdje za stranke, onda ih lijepo smještaju ili ih izmjeste da ne bi bili ovdje procesuirani. Dakle, negativna selekcija ljudi u diplomaciju koja ne radi posao u interesu Hrvatske države jedno je od velikih zala uz ono što sam naglasio prije neimanje predsjednika koji su radili izravnu štetu Hrvatskoj državi. Izvolite. A tek, ima još 4 minute, a tek Lex Perković to nam je napravio, pa to je strahota. To nećemo 100 godina moći otrpjeti tu sramotu u međunarodnim krugovima za što je odgovoran izravno Ivo Josipović. Vaše vrijeme. Hrvatska je veoma oslabila što se tiče vanjske politike i diplomacije. Mi smo prije svega izgubili ugled u svijetu, izgubili smo i ono malo utjecaja što smo imali. Posljedica toga je jedan ulizivački poltronski odnos prema svjetskim moćima. Moji prethodnici jednostavno nisu znali zauzeti stav i zaštititi nacionalne interese. Gospođo Grabar-Kitarović. Hrvatska vanjska politika u ovom trenutku je nedefinirana, gotovo nepostojeća. Nismo se izborili za ono mjesto koje nam pripada u Europskoj uniji i NATO-u. Dakle, ne da primamo samo direktive, nego da se snažno i prije svega zalažemo za svoje nacionalne interese, da znamo da prije svega zastupamo Hrvatsku i da je tako zastupa i hrvatska diplomacija. Neodlučni smo i zbunjujući i prema susjedima. Moramo aktivnije rješavati i snažnije otvorena pitanja i kao predsjednica Republike Hrvatske to će biti jedan od prvih poteza razgovarati s našim susjedima i pokrenuti rješavanje otvorenih pitanja od granica do nestalih i svega ostaloga. I naravno, gospodarsku diplomaciju valja osnažiti jer danas jedna od temeljnih sadržajnica diplomacije mora biti upravo otvarati vrata hrvatskom gospodarstvu. Gospodine Josipović, vaš politički stav o koji je po vama najveći problem ako ga imamo uopće u ovom trenutku vanjsko-politički Hrvatske? Rekao bih da je Hrvatska nakon ulaska u Europsku uniju, nakon što je ostvarila svoj generacijski cilj, sada u poziciji da se bori za vrlo specifične interese i problemi, naravno ako je to problem, kako diplomaciju usmjeriti upravo da se ostvare ciljevi gospodarske diplomacije u prvom redu, da se Hrvatska profilira do kraja kao ona zemlja koja vodi ili sukreira odlučno politiku Europske unije prema i jugoistočnoj Europi i naravno da otvori nova tržišta. Prije svega mislim na zemlje poput Brazila, poput Indije, poput Kine i da bude tu vrlo aktivna jer tržišta su otvorena, mogućnosti su velike, a energija gospodarstva i diplomacije je nešto što može posebice učiniti dobro za napredak Hrvatske. Imate pravo replicirati gospođo Grabar-Kitarović. Gospođo Grabar-Kitarović. Gospođo Grabar-Kitarović, moram li vas posjetiti da ste vi bili dakle, predstavnik Republike Hrvatske u SAD-u u Washingtonu, gdje niste završili mandat, nego ste pobjegli u NATO. Dakle, imali ste više nego dovoljno vremena da sudjelujete u kreiranju hrvatske vanjske politike. Meni je smiješno što sada dolazite ovdje i kažete kako ona ne postoji. Upravo vašom zaslugom. Imate pravo odgovoriti. Da, naravno. Dok sam bila ministrica vanjskih poslova i europskih integracija, vanjska politika bila je vrlo jasna i vrlo jasno definirana. Otvorila sam pregovore s Europskom unijom, povela Hrvatsku prema članstvu u NATO-u i Hrvatska je izabrana u članstvo Vijeća sigurnosti Ujedinjenih naroda. U Americi sam odradila dobar dio svojega mandata, postigla vrlo velike uspjehe, nisam pobjegla, nego sam izabrana na jednu vrlo visoku funkciju u NATO-u. Gospodin Kujundžić, imate pravo na repliku, pa onda vi, gospodin Sipić, gospođa Grabar-Kitarović. Da, već je gospodin Sinčić otvorio uistinu što je napravila gospođa Grabar-Kitarović. Dakle, kaže nisam pobjegla, nego sam izabrana. Što to znači? Ostavljaš svoju državu zato što sam, znači, ja izabran sutra u bolnici, ne znam, u Londonu, ostavljam pacijente na stolu u bolnici Dubravi i baš me briga za njih. A s druge strane, što je zamjeram je gospodarski pojas i zamjeram je neriješene granice, jer u vrijeme kada je bila ministrica nije ni potrudila se to rješavati. Imate pravo odgovoriti. Da, nisam pobjegla, ponovno ponavljam. Svako od nas ima pravo birati svoju budućnost, a ja sam izabrala funkciju na kojoj sam držala da ću biti od koristi za Republiku Hrvatsku, koja je kao mlada članica NATO-a dobila svoju predstavnicu, prvu ženu u na tom visokom društvu u upravljačkoj strukturi NATO-a, a isto tako aktivno sam rješavala i sva druga pitanja koje ste spomenuli, gospodine Kujundžić. Gospodine Josipović, htjeli ste replicirati gospođi Kolindi Grabar-Kitarović. Tako, zapravo sam htio pitati, evo, vi ste gospođo Grabar-Kitarović bili u NATO-u na visokoj dužnosti. Kažete da je Hrvatska samo izvršava volju moćnika. Pa koja je to odluka koju ste vi u NATO-u nametnuli Hrvatskoj? To bi bilo prvo pitanje. A drugo je pitanje zaista koje su to narudžbe iz NATO-a došle za naše gospodarstvo koje je prilično jako kada je riječ o jednom dijelu vojne opreme. Imate pravo na repliku.
Iz NATO-a ne dolaze direktive, ali Hrvatska dovoljno ne sudjeluje u kreiranju politika NATO-a. U tome je problem. NATO je savez 28 jednakopravnih država članica. Što se tiče gospodarstva, razgovarala sam s mnogim gospodarstvenicima i povezivala ih sa strukturama u NATO-u. Međutim, način na koji se dobijaju ugovori u NATO-u nije onakav kakav se, nažalost, u Hrvatskoj ponekad dobijaju, znači, i na kakav ste navikli. Znači, nijednoga nije bilo. Je, bilo je ugovora. A kojega imate? Malo sam. Jedan primjer. Bilo je ugovora sa NCIA u području računalske tehnike. Naša firma, je? Da. Jedna od ingerencija su u rukama predsjednika Republike, istina, sa vladom, to su tajne službe. Uskoro ćemo tajnim službama kako bi ih nadzirali, što bi mijenjali. Vraćamo se za nekoliko trenutaka. Ponovno smo u studiju Nove TV. Gospodine Kujundžić, počinjemo s vama. Imate li u ovome trenutku kao kandidata, možda sutra ako vas izaberu predsjednik Republike, povjerenja u tajnu službu, ponajprije SOA-u? Sigurnosne službe u Republici Hrvatskoj su počene. Progon je počeo sa Stipom Mesićem, a nastavio je Ivo Josipović. Dakle, politiziranje, zlouporaba, rastjerivanje kvalitetnih kadrova doveo je do toga da te službe zapravo ne rade ono što je njihova osnovna djelatnost, a to je čuvati nacionalne interese. Brojne kriminalne radnje koje se sve ove godine izdogađale sigurno se ne bi dogodile da su sigurnosne službe radile svoj posao, ili neki kažu da su oni izvještavali predsjednike, a da oni nisu na to reagirali. Dakle, to je izuzetno važna služba koja je u izravnoj nadležnosti predsjednika Republike i koja u vremenu koje dolazi čuvat će interese Hrvatske države i hrvatskog naroda. I neće trebati proći 5 godina da predsjednik doznaje da primjerice i u HNS-u postoje kriminalne Hvala. Radnje. Vrijeme vam isteklo. Vaš stav o tajnim službama. Imate li vi povjerenje u SOA-u? Osobno nemam povjerenja u SOA-u zato što su ih kadrovirali bivši predsjednici u koje uopće nemam povjerenje. Hrvatske tajne službe su zastarjele, neučinkovite, ne rade svoj posao. Za vrijeme mog mandata tajne službe će se baviti progonom kriminala i kriminalaca koji sada slobodno pljačkaju i šetaju po našoj zemlji bez da ih progoni DORH, bez da o njima hrvatska tijela išta znaju. Gospođo Grabar-Kitarović, vaše povjerenje ili nepovjerenje u SOA-u? Trenutno nemam potpuno povjerenje u SOA-u. Svaka čast djelatnicima koji rade dobro i korektno. Međutim, nažalost, naše tajne službe imaju prilično loš rating u međunarodnoj javnosti. Napravljeno je puno propusta, ne postoji sinergijsko djelovanje. Postoji još uvijek puno elemenata koji djeluju van sustava i koji djeluju za privatne i partikularne interese. Gospodin Josipović, ako se ne varam, prilikom protekle predsjedničke kampanje obećao je obračun i uklanjanje paraobavještenih elemenata. Međutim, upravo se on ljetos pozivao na postojanje tih elemenata. Dakle, u svakom slučaju jasno je da nam službe ne funkcioniraju u interesu naroda i u interesu države. Gospodine Josipović, vaš stav o tajnim službama. Imate li vi povjerenje u SOA-u? Apsolutno. Dakle, mi smo danas zemlja koja je sigurna. 5 godina mog mandata Hrvatska je bila sigurna zemlja i takva će i ostati. Mi smo danas pred izazovom terorizma, organiziranog kriminala, trgovine oružjem, trgovine ljudima i tu vrlo dobro odoljevamo. Sigurna smo zemlja, još to jednom ponavljam, upravo i radi toga što s jedne strane imamo kvalificiranu i dobru sigurnosnu službu i s druge strane što ona odlično, zaista odlično surađuje sa stranim službama jer se jedino tako takav prekogranični kriminal i opasnosti terorizma mogu suzbiti. Nekoliko replika na vaše izlaganje. Gospodine Kujundžić, počinjemo s vama. Htjeli ste replicirati? Kaže gospodin Josipović, apsolutno. To znači da zapravo da ih je apsolutno politizirao i da ih zapravo zlorabi. A svi znamo, svi u Hrvatskoj znaju zapravo da, nažalost, kriminalne radnje se događaju, da ih ne preveniramo i da brojne nismo procesuirali. Upravo zahvaljujući tome što nisu na najvišoj stručnoj razini i što su podložne politici, odnosno predsjedniku Republike. Odgovor na repliku. Kao prvo, predsjednik Republike ne daje neposredne direktive tajnim službama. Postoje smjernice koje usvaja Vijeće za nacionalnu sigurnost. Kada je riječ o imenovanjima, politika utječe samo na čelnog čovjeka tajnih službi, dakle na šefa SOA-e koji se imenuje suglasjem predsjednika i premijera. Mi danas imamo sustav u kojem je onaj paraobavještajni dio izmješten i otišao negdje drugdje, koga služi vidimo po nekim portalima, ali zapravo kada je riječ o
samoj službi, ona je profesionalna i dobro obavlja svoj posao. Vaša replika, gospodine Josipoviću. Da, htio bih reći da se nikako ne slažem da tajne službe rade svoj posao. U ovoj zemlji kriminalci slobodno šeću. Ne bismo imali ove probleme sa Raiffeisen zadrugama kojima će biti otete tolika nikad nije od hrvatskih ljudi. Monsanto se ne bi neometano širio, gospodine Josipoviću, da su tajne službe radile svoj posao. Ovo je zemlja bez imunosnog sustava i vi ste za to suodgovorni. Te pravno odgovor na repliku, onda vi gospodine. Sasvim sigurno. Dakle, o kriminalu u prvom redu brinu državno odvjetništvo i policija. Naravno, tu je i kada je riječ o krupnom organiziranom kriminalu i SOA. Slučaj koji vi govorite je jedan od onih slučajeva koji su sasvim sigurno važni i u postupku su rješavaju se i krivci će biti privedeni pravdi. Gospođa Grabar-Kitarović. Ne slažem se da postoji dobro usklađeno djelovanje. Sinergija nije dobra. Srećom nisu se dogodili nikakvi incidenti, međutim potrebno je posebno osnažiti rad tih službi, maknuti bilo kakav politički utjecaj koji danas postoji na njih i isto tako raspravljati o pitanjima koja su bitna, a u to spada normalno i gospodarsko stanje na sjednicama Vijeća za nacionalnu sigurnost, jer kao što sam rekla, gospodarska kriza može prerasti u sigurnosnu. Time se ne bavimo dovoljno. Odgovor na repliku, gospodine Josipović, i onda idemo na sljedeće pitanje. Evo, kada je riječ o utjecaju politike na tajne službe, ono je samo onoliko koliko to spominje zakon, dakle kod izbora službi i donošenja smjernica. U ostalome, sigurnosne službe djeluju neovisno, stručno, pod nadzorom s jedne strane predsjednika i premijera i pod nadzorom javnog, stručnog nadzora i civilnog nadzora. Do sad smo imali nekoliko nadzora upravo i civilnih i stručnih u SOA-i i oni nisu našli pogreške. Gospođo Grabar-Kitarović, sljedeće pitanje kao kandidatkinja, možda kao predsjednica, ali u ovom trenutku kao kandidatkinja je isto pitanje svima vama. Na kojim su slučajevima tajne službe zakazale, točno nisu imale, trebale su imati sigurnosne procjene i dogodile su se neke loše stvari? Možete li se sjetiti jednog primjera ili dva? Pa u ovom trenutku ne mogu govoriti o konkretnim primjerima, ali svakako pitanja gospodarskog kriminala mogla su se spriječiti i udruživanja gospodarskog kriminala. Zatim isto je tako pitanje trgovine ljudi, trgovine oružjem i drogom na ovim prostorima. Mislim da je međunarodni organizirani kriminal veliki problem, a ono što se bojim da bi se mogli dogoditi propusti jest upravo stanje sada sa takozvanom islamskom državom, borcima koji se vraćaju s područja Sirije, s područja Iraka, koji se vraćaju na prostore u našem susjedstvu i da bi tu trebalo napraviti puno bolje procjene. Gospodine Josipović, vaš stav? Pa evo, čuli smo da zapravo konkretnog primjera slabosti nije mogla gospođa Kolinda Grabar-Kitarović navesti. Točno je, ovo su sve opći problemi i to da se nije dogodilo ništa loše pokazuje da su naše sigurnosne službe dobro odradile posao. Kada je riječ o mogućem terorizmu u islamskoj državi, naravno ne mogu ovdje o detaljima, ali vjerujte, naše službe u suradnji sa partnerskim službama vrlo dobro drže stvar pod kontrolom. Gospodine Kujundžić. Ne ulazeći u ovo sada što su ovdje spomenuli gospođa Grabar-Kitarović i gospodin Josipović, i čudim se da zapravo ne znaju što se sve izdogađalo, počev od javnih poduzeća, počev od HAC-a i tako dalje, što se sve izdogađalo, što je trebalo biti prevenirano. A ako nije se moglo prevenirati, trebalo je procesuirati. Dakle, stotine i stotine je procesa koje će trebati, uključujući ovaj kojega negira gospodin Josipović od prije par dana kada su dvije veledrogerije dobile novce od siromašnih hrvatskih bolnica za kamate. I to je trebalo znati i čudi se, još me sinoć negaciju napravio da to nije istina. Dakle, sve su to trebale znati i donijeti predsjedniku informaciju o tome. Sinčić, prvo vaš stav. Da li je bilo i nije bilo propusta u radu tajnih službi u zadnjih godina? Apsolutno je bilo propusta. Mene jako žalosti tu gospođa Kitarović i gospodin Josipović ne vide te propuste. Što je samo sa slučajem Hypo banke u kojoj je od hrvatskih građana otuđeno 50 milijardi eura novca? Što je sa prodajom INA-e? Tko je pravi vlasnik INA-e? Zašto je INA prodana za sitniš dok samo naftna polja u Siriji vrijede 20 ili nešto milijardi eura? Gdje je tu zaštita nacionalnog interesa? Vi ste digli ruku na izlaganje gospođe Grabar-Kitarović, pa možete replicirati i možete odgovoriti. Što se tiče ISIL-a, upravo je NATO pakt u koji ste nas uveli ustanovio terorističke organizacije kao što su Al-Qaida i ISIL i smiješno je vjerovati da će se protiv njih Hrvatska boriti dok sam ja predsjednik.
gospođa Grabar-Kitarović, pa vi gospodin Sikić. To je apsolutno netočno da je NATO uspostavio takve terorističke organizacije. NATO je krenuo u borbu protiv Al-Kaide u Afganistanu, a NATO nije nikad bio nazočan u Iraku osim u jednoj misiji koja je bila ograničenog karaktera. Ona se odnosila isključivo na obuku iračkih vojnika. I odlaskom stranih snaga iz Iraka, nažalost, počelo se događati što se događa, a to je veliki rast ISIL-a i napadi, masakri civila u Iraku i Siriji i drugdje. Gospodine Sipović, imate pravo na repliku. Gospodine Kujundžiću, idemo na sljedeće set. Tako je. Dakle, kao prvo, očito gospodin Kujundžić i gospodin Sinčić nemaju sliku o tome što je nadležno SOA-i. Za svaki kriminal koji se pojavio, optužuju SOA-u. Dakle, to nije niti točno, niti odgovara nadležnostima SOA-e. Ali drugo, zastrašujuće ovo što je gospodin Sinčić rekao, da se SOA ne bi bavila ili ne bi borila i da se za njegovog mogućeg mandata ne bi vodila borba protiv Islamske države i terorizma. Pa o tome ovisi naša sigurnost, naše gospodarstvo i općenito životi naših ljudi i sigurnost ekonomije. Imate pravo, gospodin Kujundžić, odgovori gospodinu Josipoviću. Imamo pravo, gospodine profesore, olako dajete ocjene. Kao što ste meni sinoć rekli da olako potežen obarač, dakle neko drugi poteže obarač, vi to znate. Kad se vratimo malo u povijest, nemojte davati takve ocjene. Vjerujte, brojne stvari ja znam, a posebice znam da ste i vi to znali i da ste brojne stvari, a posebice od predstečajnih nagodbi trebali zaustaviti gdje su počinjene kriminalne radnje. Gospodin Kujundžić, oprostite, gospodin Kujundžić govori malo o nekakvim kamatama koje su onda kao došle u moju kampanju. Gospodine Sipović. Gospodine Kujundžić, recite ime firme koja je donirala meni iz tih kamata novca. Sad sam vam govorio kako malo olako dajete ocjene, tko ne zna, samo gospodine vi znate. Gospodine Kujundžić, gospodine Sipović. Možemo sad, gospodin Sinčić, biti replicirati gospodinu Josipoviću, pa ćemo dalje nastaviti sa tajnim službama i nacionalnom sigurnošću. Gospodin Sinčić, izvolite. Gospodine Josipoviću, molim vas, nemojte insinuirati. Ja nisam rekao da se SOA ne bi borila protiv ISIL-a ako on ugrozi hrvatsku nacionalnu sigurnost, ali ono o čemu se prvenstveno ovdje radi je pitanje gdje je bio Osama bin Laden do vrijeme 80-ih godina, koga je trenirao, upravo ga je trenirao NATO i američke snage, a danas se bori znamo za koga. Nacionalna sigurnost. Nije živ. Da. Da. Osama bin Laden više nije živ. Njegovi sljedbenici, svejedno. Niti ga je NATO stvorio. Niti ga je NATO stvorio, dakle, da. Idemo na sljedeće pitanje nacionalne sigurnosti. Hrvatska, prema službenim informacijama, surađuje u savezničkoj koaliciji protiv ISIL-a na način da razmijenju obavještajne podatke. Smatrate li, ako postanete predsjednik, da treba Hrvatska imati aktivniju ulogu u tome? Može ustupanje baza, prelet aviona? Hrvatska prije svega treba gledati vlastite interese, a ne se slijediti onome što nam se nameće iz stranih centara moći. Gospođa Grabar-Kitarović. Hrvatska prije svega mora voditi računa o svojim nacionalnim interesima, ali činjenici isto tako da smo dio saveza, NATO saveza, da ti pripadamo određenom vrijednosnom sustavu. Apsolutna suradnja u razmjeni obavještajnih podataka, jer svakako će taj povratak vojnika, a i uopće ako ste pogledali na tu zamišljenu kartu takozvane islamske države, u nju spada i Hrvatska i neke druge države u području jugoistočne Europe. Dakle, treba raspravljati o tome što je ono što bi se moglo pružiti kao logistička pomoć ili kao stručna pomoć u borbi protiv terorizma općenito. Sigurnost i još nešto ili? U ovom trenutku nema nikakvih zahtjeva za borbenim djelovanjima i to je hipotetičko pitanje, ali svakako logističku potporu ne vidim zašto se ne bi dala. Gospodine Sipović. Hrvatska sudjeluje, kao što ste rekli, razmjenom obavještajnih podataka. Ona to mora nastaviti. I jedina procjena ili procjena o tome koja je granica će biti naša nacionalna sigurnost. Jedna stvar koju moram ovdje istaći da na tom planu naše službe odlično surađuju, a isto tako imamo ovdje veliku i važnu obavezu da ta borba protiv islamskog terorizma nijekom slučaju se ne prenese ovdje na našu islamsku zajednicu koja je izvrsno inkorporirana u naše društvo i čiji članovi daju ogromni doprinos našoj zajednici. Gospodine Kujundžić, surađujemo obavještajno. Da li Hrvatska treba imati aktivnu ili veću ulogu u borbi protiv ISIL-a? Svaka demokratska zemlja treba sudjelovati u borbi protiv međunarodnog terorizma, pa tako i Hrvatska. Tim više što zlo terorizma međunarodnog lako se proširi i na Hrvatsku i ne misliti više ne postoje kineski zidovi. Dakle, onaj ko ne zna razumjeti današnji svijet i prenošenje zala
iz manje ili veće udaljenosti, taj ne razumije zapravo što se sve sprema i koji su, naravno da trebamo u tome sudjelovati, a oblicima kako sudjelovati i kojim naravno da to treba dogovarati sa svojim saveznicima, a ni u kom slučaju ne možemo zatvarati oči pred međunarodnim terorizmom koji je veliko zlo i velika opasnost za cijeli svijet. Gospođo Kolinda Grabar-Kitarović, vaš politički stav, Hrvatska je najavila da će njezini vojnici biti instruktori u Kurdistanu. Da li je to dio politike vama prihvatljiv ili Hrvatska time sigurnosno ugrožava živote građana ove zemlje? Ne držim da Hrvatska sigurnosno ugrožava živote. Riječ je o profesionalnim vojnicima koji su zabrali to kao profesiju i dakle određeni rizik. Ono što je iznimno bitno je da to bude isključivo na dragovoljnoj bazi, dakle da odlaze oni vojnici, one osobe koje za to odluče. Uostalom vidjeli smo sada i kako smo otišli iz Afganistana, kako odlazimo polako u okviru ove misije ISAF koja završava do kraja godine i kreće se s novom obučnom misijom, da se jako puno naših vojnika vraća u Afganistan i nastavljaju raditi ono što se započelo jer vjeruju doista u taj cilj borbe protiv terorizma i vjeruju da se dom štiti daleko prije nego što neprijatelj dođe na vrata. Gospodin Josipović. Pa mislim da je činjenica kako hrvatski instruktori pomažu drugim vojnim i drugim zemljama pokazuje kvaliteti naših oružanih snaga. Rekao bih da nismo samo tamo instruktori. I ovdje u Hrvatsku dolaze čak i piloti na instruktaže. I mislim da je to ponajbolji odgovor onima koji kažu da su naše oružane snage loše. Kada je riječ o sigurnosti ljudi, o tome vodimo maksimalno računa. Hrvatska nije ni u jednoj napadačkoj misiji, u borbenoj misiji, nego je uvijek u misiji potpore i čuvanja mira. Gospodin Kujundžić, vaš stav? Naše, nažalost, oružane snage jesu u lošem stanju. A to je potvrdio, nažalost, i pad zrakoplova za vrijeme proslave Oluje. I zatvarati oči pred tim ni u kom slučaju ne smijemo. A posebice su oslabljene zato što su rastjerane. Najbolje ljudski resurse su rastjerani, u čemu su sudjelovala dva predsjednika. Istina, ostalo su još brojni kvalitetni ljudi i zapravo obveza novoga predsjednika Republike Hrvatske biti će osnažiti oružane snage koje će čuvati i hrvatsko nebo, i hrvatsko kopno, i hrvatsko more, i hrvatsko podmorje, a naravno da će partnerski sudjelovati sa NATO-om i u međunarodnim i u domaćim obrambenim aktivnostima. Izvolite. Kao predsjednik, prije svega ne želim podupirati NATO imperializam, američki imperializam, te bih svakako vratio vojnike iz Afganistana, tim više što oni predstavljaju veliki trošak za hrvatski proračun. U ovom trenutku naša vojska prije svega treba biti u zemlji, braniti zemlju i pomoći nam u obnovi naše domovine. Htjeli ste replicirati gospodinu Replicirati, Kujniča? Ne, htjela sam replicirati zapravo gospodinu Josipoviću o stanju oružanih snaga. Slažem se da imamo vrhunske ljude, profesionalce. Vidjela sam kako rade na terenu u Afganistanu, posjećujući ih više puta. Doista se možemo ponositi njima, međutim oni moraju biti odgovarajuće opremljeni. Pad MIG-a ljetos bio je zvono na uzbunu. Nije točno da imamo vremena do 2016. godine odlučiti o ratnom zrakoplovstvu, jer 2016. godina, kad je riječ o takvim odlukama, je iza ugla. Moramo početi djelovati, raditi i osnažiti naše oružane snage. Gospodine Sipić, imate pravo na odgovor na repliku. Kao prvo, točno je. Hrvatske oružane snage su svugdje gdje god idu vrhunski opremljene za onu misiju za koju odlaze. Prema tome, povezivati boravak naših vojnika u Afganistanu sa borbenim zrakoplovstvom je potpuno besmisleno. Dakle, Hrvatska ne djeluje vojno sa avionima u Afganistanu, niti će ikad djelovati. Kada je riječ o nabavci borbenih aviona, ja sam raspravljao to sa dvije vlade, vladom gospođe Kosor i gospodinom Milanovićem, riječ je naprosto o financijskom problemu i toga moramo biti svjesni. Svaka politika, demagogija koja govori da moramo donijeti odluku neovisno o financijskim mogućnostima zemlje, samo šteti i narušava stabilnost oružanih snaga. Gospodine Kujundžić, ostajemo u zraku, točnije zrakoplovstvu u Hrvatskom. Koji je vama model prihvatljiv? Da Hrvatska ima samostalno zrakoplovstvo ili da ustupi da druga država čuva hrvatsko nebo? Hrvatska mora imati samostalno zrakoplovstvo i prema ugovoru sa NATO-om mi imamo pravo i obvezu imati samostalno zrakoplovstvo. I na tome ću kao predsjednik države Hrvatske ustrajati i mi ćemo imati. I zato postoje sredstva što kao članica NATO saveza, a što ko po drugoj osnovi možemo vrlo lako izrealizirati, a naravno da ćemo u nekim stvarima surađivati jer puno je jeftinije
Puno je jeftinije imati vlastito zrakoplovstvo nego plaćati. Primjer Slovenije je najbolji primjer gdje Slovenci nemaju nego plaćaju Talijanima, što je osjetno skuplje, a upitno je u vremenu kriza koliko je to takozvano zaštitno tuđe zrakoplovstvo primjereno obrani zemlje. Dakle, ustrajat ću u tome da Hrvatska ima vlastito zrakoplovstvo. Izvolite, vaš stav, samostalno zrakoplovstvo ili da neko čuva hrvatsko nebo umjesto hrvatske zrakoplovstvo? Hrvatska apsolutno mora imati svoje vlastito zrakoplovstvo. Naravno da je trenutačno problem financija. Vojno zrakoplovstvo ćemo financirati, dakle, iz novca koji ćemo vratiti iz poništenja pretvorbe i privatizacije sa stranih računa, te iz primarne emisije nakon monetarne reforme. Zalažem se također za izgradnju većeg broja vlastitih modela bespilotnih letjelica. U tome možemo postati vodeći u svijetu. Gospođo Grabar-Kitarović, samostalno zrakoplovstvo ili da nam neko drugi čuva nebo? Apsolutno sam za samostalno zrakoplovstvo. Hrvatska mora zadržati suverenitet nad vlastitim nebom. Treba iznaći odgovarajući model, vidjeti što je, koji je najpovoljniji, jer moramo voditi računa da kad imamo samostalno zrakoplovstvo, da trebamo imati odgovarajuće i naoružanje i broj sati leta za te ljude. Međutim, odricanje od samostalnog zrakoplovstva značilo bi zapravo i odricanje od cijele jedne generacije pilota i to bi kasnije bilo jako teško nadoknaditi. Ja između ostaloga vidim izlazi u tome da nekim susjednim zemljama kao što recimo Bosna i Hercegovina ili Albanija ponudimo mogućnost da Hrvatska održava redarstveni nadzor u zraku, takozvani air policing u njihovom prostoru i da se na taj način onda dijelom puni i proračun za obranu, odnosno za naše borbeno zrakoplovstvo. Gospodin Josipović, vaš politički stav o zrakoplovstvu, pa onda ćete i na replike odgovoriti koje ste se javili, dakle, samostalno ili neko drugo? Sasvim je jasno da svi želimo samostalno ratno zrakoplovstvo i to će tako i biti. Dakle, i siguran sam da ćemo 2016. godine nastaviti imati ratno zrakoplovstvo. Inače, naše ratno zrakoplovstvo je funkcionalno do 2020. godine. Naravno, prije toga treba donijeti odluku i nabaviti odgovarajuće avione. Ali evo, gospodin Kujundžić i neki drugi koji su ovdje govorili pokazuju apsolutno nepoznavanje i improvizaciju problema. Naime, nije jeftinije imati vlastito zrakoplovstvo. Slovenci imaju zaštitu za nula tolara, kuna, dolara ili čega god hoćete. Ali bit problema, dakle, nije u tim financijama nego onome što jest možda i naznačeno. Dakle, da Hrvatska zaista mora biti gospodar svog neba, pa makar to i koštalo. Sad imate pravo odgovoriti gospodinu Kujundžiću. Zapisao sam i vas, ne brinite, svi ćete doći na red. Gospodine Josipović, htjeli ste replicirati gospodinu Kujundžiću. Ovo je bila replika. Onda odustajete. Gospodine Kujundžić, izvolite, replicirati ste htjeli gospodinu Josipoviću. A pošto večeras gospodin Josipović rabi blagu retoriku, pa ću mu onda vratiti retoriku. Dakle, jedini koji je pokazao nepoznavanje ne samo problema zrakoplovstva, nego problema stanja zemlje, stanja naroda, stanja kriminala, stanja zdravstva, stanja znanosti, stanja zaposlenosti, stanja siromaštva. U 5 godina to je Ivo Josipović. Dakle, jedini onaj za kojega sigurno mogu ruku, evo sad mi je na Bibliji reći da je pokazao, to je Ivo Josipović. I uistinu olako poteže obarač i ja ga lijepo molim da se kani te retorike. Dobro. Izvolite gospodin Josipović replicirati pa ćete vi odgovoriti. Izvolite. Josipović, gospodine. Da. Gospodine Josipović, ono što je prije svega pitanje kod vlastitog zrakoplovstva nije cijena, nego je to sloboda, to je suverenitet, a to je nešto što nema cijene i od toga ne smijemo odstupiti. To sam ja upravo i rekao gospodinu Kujundžiću, samo sam govorio o tome kako barata netočnim podacima. Ne, to su točni podaci. To su točni podaci i nemojte takve kvalifikacije davati. Netočni su podaci koje ste iznijeli o cijeni zrakoplovstva koje plaća brojne stvari vi ne znate jer očito niste se potrudili jer ste išli prema istoku pa niste razumjeli šta se događa na zapadu. Gospodine Kujundžić, samo kratko. Gospođo Kolinda Grabar-Kitarović, da, htjela sam replicirati gospodinu Josipoviću glede funkcionalnosti našeg zrakoplovstva do 2020. godine. Bojim se ako se stvari ovako nastave da ćemo izgubiti da svo ovo zrakoplovstvo što imamo, jer se zapravo umjetno produžuju resursi tih naših zrakoplova. Oni odlaze na remont, vraćaju se s remonta, nije dobro izvršen posao, vraćaju se nazad, neprestano se događaju incidenti. Dakle, moramo se puno bolje pobrinuti za funkcionalnost tog zrakoplovstva. Ovo što gospođa Grabar-Kitarović govori nije točno. Nikakvi se avioni ne vraćaju nazad u Ukrajinu gdje su bili na remontu. Ovdje su u postupku prihvata, ispitivanja mogućih nedostataka i ispravljanja. Ovdje je grupa stručnjaka koja to radi, ali mislim da dublje od toga ne bismo mogli radi službene tajne, vojne tajne. Samo kratko replika i onda idemo na sljedeći. Ali ovo je uistinu nešto što govori gospodin Josipović
Ovo je uistinu ozbiljan problem i dogodili su se brojni propusti i bačeni su hrvatski novci na servis zrakoplova, što će isto tako trebati istražiti zašto se je to dogodilo ili iz nepoznavanja ili iz pogodovanja nekakvim čudnim radnjama. I to će se morati istražiti. Jeste, javio sam se za repliku gospodinu Kujundiću. Samo kratko vas molim. Htio sam samo reći, gospodine Kujundiću, da sve ono što ste nabrojali gospodinu Josipoviću, vi ste su odgovorni za to. Imate šta reći? A gospodina Sinčića što ne razumije, pa ću ga malo pogledati. Gledaj me malo u oči. Za što sam ja to suodgovoran? Što postoji takvi kao vi koji 6 godina studiraju na državni račun, zato sam suodgovoran. Gospodine Kujundiću, može vas biti sram. Zašto? Što ima pored sebe lošega studenta, uvredljivoga vladanja i ponašanja? Molim vas, lijepo, imao sam zdravstvenih problema i nemojte niskoći. Znam ja vaše zdravstveno, dakle doznao sam. Molim vas, lijepo, zbog gripe se ne studira 6 godina. Debago, ili ja mogu nešto predložiti? Mi uopće ne govorimo o programima. Ne možete, vi ste o programima govorili, ovdje ste moji gosti, idu reklame, a poslije ćete govoriti o nekim stavovima koji su javnosti zanimljivi. Ostanite s nama, vraćamo se uskoro. Ponovno smo u studiju Nove TV, gospodine Kujundžić. Još jedno ime večeras nismo spomenuli, sva su se imena više manje spomenula, a predsjednik Republike surađuje sa tom osobom, to je predsjednik vlade. Što ćete i hoćete li uopće tražiti u slučaju vaše pobjede prvo od premijera Milanovića? Ma naravno, zapravo to je bit stvari. Zašto Hrvatska treba imati predsjednika? Mi 15 godina nemamo predsjednika i to je problem. Znači, ako je predsjednik proizvod stranke i ako je morao prije nego će postati kandidat, položiti svoj program kod predsjednika stranke, to je onda znak da Hrvatska nema sada i neće imati. Dakle, isti dan ću pozvati gospodina Milanovića i zamoliti ga da počne dolaziti na vrijeme na posao, pokušati s njim, s ministrima, sa saborom dogovoriti strateške interese Hrvatske države, postići konsenzus oko bitnih stvari i početi raditi u interesu države Hrvatske. I ja vjerujem da ako ne pristane, da ćemo vrlo brzo morati napraviti prijevremene izbore, jer ove agonije i ovoga zla koja se događa hrvatskom narodu je uistinu dosta. Naravno da bih pozvao gospodina Milanovića na sastanak, da porazgovaramo o stanju u zemlji i naučio bih ga da osim rezanja rasprodaja imovine postoje druga rješenja, kao što je monetarna reforma, koje su učinile zemlje kao što su Island, kao što je Ekvador i kao što su Argentina, kojim su izbavile svoje građane iz dužničkog ropstva. To je ono što treba hrvatskom narodu. Ipak ne vjerujem da bi gospodin Milanović kao premijer koji nije neovisan, koji provodi dakle tuđu politiku, pristao na te zahtjeve. To je to. Hvala, gospođo Grabar-Kitarović. Da, prvo što ću učiniti jest nazvati gospodina Zorana Milanovića i inicirati sazivanje te sjednice vlade da se na njoj raspravi o gospodarskom i socijalnom stanju u Hrvatskoj. Jer ono što ljude doista zanima, o čemu nismo previše razgovarali, odnosno gotovo nismo razgovarali večeras, jest njihova egzistencija, posao, zaposlenje, mirovine, život u Hrvatskoj. Na toj sjednici vlade voljela bih da izlože ne samo kako je stanje, već i koji su im planovi za put naprijed, kako Hrvatsku izvesti iz ove duboke krize. I ako te planove nemaju, a dosad ih nisam vidjela, onda bi bilo korektno da odstupe, da odu, da se raspišu izbori i da dođe neko ko zna i ko može državu izvesti iz krize, jer Hrvatska zaslužuje, može i mora bolje. Gospodin Josipović. Odmah nakon izbora svoj projekt ustavne reforme ću predočiti predsjedniku vlade i uputit ću ga u Hrvatski sabor. Moj projekt polazi od toga da nema, zaista nema mogućnosti za ozbiljne gospodarske reforme, a da se ne napravi preustroj zemlje, više demokracije, drukčiji ustroj zemlje, regionalizacija, decentralizacija i konačno orijentacija na modernu ekonomiju 21. stoljeća. Kada govorimo o modernoj ekonomiji 21. stoljeća, mislim prije svega o uvažavanju svih tendencija zelene, zdrave ekonomije, socijalnog partnerstva i brige i konsenzusa radništva i poslodavaca. Kada govorimo isto tako o ustavnoj reformi, moramo znati da ustavna reforma jest moguća uz dvotrećinsku većinu u Hrvatskom saboru. Ako te reforme ne bude, ili ću inicirati referendum sa hrvatskom vladom, ako ni tu ne bude volje, inicirat ću referendum uz udruge i one stranke koje me podupira. Gospodine Kujundžić, vi ste bili brži za repliku gospodinu Josipoviću, pa onda vi gospođo Kolinda Grabar-Kitarović.
Ja zapravo ne mogu vjerovati što govori gospodin Josipović. Šta bi on sve činio? On govori o 21. stoljeću kao da je ono počelo baš večeras. Pa i prije 5 godina je bilo 21. stoljeće i prije 5 godina su Hrvati bez posla, bez kruha. Mladi odlaze i ne funkcionira i nijedan sustav. I vama sada trebalo je 5 godina da biste vi počeli razgovarati sa Zoranom Milanovićem. Ja ne znam, ja moram priznati da sam uistinu začuđen koliko vam vremena trebalo i tek sada biste nešto radili. Gospodin Kujundžić je očito sklon čuđenju. Nije pratio što se događalo ovih 5 godina. Prema tome... Ni ja ni Hrvati, da. Tako je, da. Prema tome, volio bih da gospodin Kujundžić kad izgubi izbore i kad bude čelnik jedne od političkih stranaka, bude pridružen ovom projektu Druge republike, da bude pridružen ustavnim promjenama koje će dovesti do boljitka i društva, i demokracije, i gospodarstva. Hrvatska je u dubokoj socijalnoj i gospodarskoj krizi. Ustavne promjene neće riješiti apsolutno ništa. Niti će otvoriti nova radna mjesta, niti će zaustaviti odlazak mladih, niti će riješiti pitanje neiskorištavanja fondova. Osim toga, gospodine Josipović, vi sad kažete da su nam potrebne ozbiljne društvene i ekonomske reforme. Što se dogodilo do sada? Ponašate se kao da niste osoba koja treba nastaviti svoju politiku i na taj način dati verifikaciju svojem mandatu, nego se ponašate kao da ste izazivač. Upravo to je problem. Problem je u tome što netko ko jest u uredu želi reforme, a vi izazivači želite status quo. Kada govorimo o odnosu Ustava i ekonomije, postoji suvremena ekonomska misao. McGill je zato dobio Nobelovu nagradu, a vi na to žmirite i pokazao je da nema gospodarskog razvoja, da nema uspjeha, nema reformi ako društveni, socijalni okvir nije takav da omogućuje gospodarske reforme. Još ima replika, gospodine Kujundžić, replika gospođe Kolinde Grabar Kitarović. Ustavne i zakonske promjene su neophodne, jer ovako u zemlju kao što je Hrvatska neuređenu, nema investitora ozbiljnoga koji će doći tu, ni poduzetnika hrvatskoga koji će tu raditi. I zato je ta tragičnost trenutka, neuređena zemlja sa zakonima koji se mijenjaju, sa nevjerodostojnošću, sa pogodovanjem koje kakvim grupacijama, sa neuvažavanjem socijalnog momenta i svim drugim što se događa, uništila je perspektivu gospodarstva. Da, slažem se, gospodine Kujundžić, promjene su neophodne, ali one se ne rješavaju Ustavom. Većina toga može se rješavati zakonodavnim aktima, ali prije svega uređenjem naše državne uprave koja je trenutno birokracija, koja je prespora, koja je korumpirana, koja ne odgovara na upite građana i investitora na vrijeme, koja je nepredvidljiva zato što iz dana u dan mijenjamo zakone preko noći, mijenjamo interpretacije tih zakona i jednostavno te osjećaj nesigurnosti odvraća investitore. Hvala, gospodine Simčić. Htjeli ste replicirati kome? Da, gospodine Josipoviću, htio bih ga podsjetiti da je za vrijeme njegovog mandata više puta mijenjan Ustav, te da nisu napravljene nikakve konkretne mjere. Sada nekakvo mijenje Ustava, nekakvo halisanje, to je pravi put, jest, ali u propast. Ono što je Hrvatskoj stvarno potrebno su istinske stvari kao što su monetarna reforma i povratak otetoga. To su oni problemi koji tište građane. Vi uopće ne razumijete kako živi prosječni hrvatski građanin. Jedva skrpa kraj s krajem. Kao prvo, mijenjan je samo jedanput, ne više puta Ustav. To je mijenjan između ostalog i radi toga da se uvede nezastarijevanje za zločine u pretvorbi, privatizaciji i ratno profiterstvo. Još jednom upoznam, ovo sve što gospođa Grabar Kitarović govori, ovo sve što moji protukandidati, gospodin Kujundžić i Sinčić govore, zapravo potvrđuje da su ustavne promjene nužne. Jer sve vlade, a bilo ih je puno, u jednoj je bila i gospođa Grabar Kitarović, vi ste bili pomoćnik ministra, nisu uspjele skršiti ni birokraciju, ni kriminal, niti su privukle investicije. Zašto? Zato jer društveni okoliš nije bio dobar. Gospodine Kujundžić, htjeli ste replicirati? Tako je, gospodinu Sinčiću. Ma gledajte, ovo što vi govorite, taj moment kojega ste sebi uhvatili samo govori da samo parcijalno gledate stvari. Međutim, da bi se riješilo siromaštvo, da bi se riješile ovrhe, da bi se riješili zelenaški krediti, da bi se riješilo propadanje gospodarstva, da bi dobri studenti, odlični studenti dobili prava mjesta, a ne loši uhljebi koji se uhljebe, potrebito je promijeniti brojne zakone, odnosno utemeljiti kvalitetan pravni okvir. Možete mi odgovoriti na repliku? Da, gospodine Kujundžić, vi se stalno dotičete nekakvih ilustracija iz prošlih vremena i stalno izbjegavate ključne probleme, a to su tajkuni i bankari. Protiv njih boriti se očito nemate hrabrosti, kao što niste imali hrabrosti niti doći na deložaciju Posedarne koju smo vas pozvali, a obećali ste da ćete doći. Gospođo Kolinda, htjeli ste
Ponovno tvrdim, ustavne promjene nisu rješenje i sada nakon 5 godina govoriti o njima mislim da je potpuno besplodno. Trebaju nam druge strukturne promjene, treba nam prije svega primjerice reforma porezne politike. Zalažem se za jasnu, pravednu i stimulativnu poreznu politiku i naravno reformu državne uprave koja se ne može i ne mora provesti kroz Ustav, već se može jednostavno provesti putem zakona i putem uvođenja etike u rad tih naših državnih službenika da doista odgovaraju za svoj posao. Gospodine Josipović, možete odgovoriti, idemo na sljedeće. Može. Iskustvo je pokazalo da to za što se zalaže gospođa Grabar-Kitarović nije dovoljno, nije bilo dovoljno ni vašoj vladi, ni kasnijim vladama. Ja neću reći da vlade nisu željele dobro. I sadašnja vlada i prošla s kojom sam surađivao su željele reforme, nisu ih mogli ostvariti. Nisu ih mogli ostvariti jer okvir ne valja. A okvir, pravi jedini okvir je Ustav Republike Hrvatske. Zanima me jedan, mi ćemo ići na sljedeće stvari koje ne tiču se predsjednika, ali vjerujem da imate svoj politički stav o svemu tome. Moguće da ćemo na referendum izaći po tom pitanju monetizacija hrvatskih cesta. 30 milijardi kuna treba vratiti kredita hrvatskih autocesta. Kako bi vi to riješili? Hrvatske autoceste su u velikom problemu. To je rezultat nerada dugog niza godina i više vlada. To je nedostatak borbe za nacionalni interes. Hrvatske autoceste je potrebno prije svega zadržati u vlasništvu Hrvatske države i hrvatskog naroda i ne smije ih jedna vlada sada odjednom prodati kao da je to njezino, a to su gradile generacije hrvatskih građana. Tu rupu u proračunu treba sanirati povratkom svega što je oteto te primarnom emisijom iz Centralne banke nakon monetarne reforme. Vaš stav 30 milijardi kuna kredita cesta treba vratiti, kako, na koji način? Apsolutno sam protiv monetizacije hrvatskih autocesta. To je naše hrvatsko nacionalno blago i njihovim davanjem u koncesiju na dugi niz godina mi bismo se zapravo riješili jednih od poluga razvoja koje će biti sve značajnija završetkom Jadransko-Jonskog pravca. Popuniti tu jednokratnu rupu u proračunu doista nema smisla. Postoje puno drugih načina. Ako se ne varam, čini mi se da je vlada već uzela za sebe onih 40 lipa koje su išli na cijenu litre benzina koje je bilo dodijeljeno HAC-u za vraćanje kredita. A osim toga, istaknula bih da postoji puno drugih načina na kojima se može donositi novce u proračun i na kojima se može raditi bolje u Hrvatskoj. Europski fondovi za ovu godinu 11,5 milijardi kuna nije povučena niti jedna kuna iz kohezijskog, poljoprivrednog i ribarskog fonda. Da su se povukli ti novci, svakako bi se moglo popuniti neke rupe u proračunu i stvarati razvojne projekte. Gospodine Josipović, vaš stav 30 milijardi kuna treba. Nažalost, 30 milijardi se ne može pokriti iz europskih fondova. Europski fondovi tome ne služe, dakle to je jedan oblik demagogije. Isto tako čekati da se vrati pokradeni novac iz pretvorbe i u količini i u kako treba, dakle je čekanje na svaki dan nevraćanja kredita košta novog zaduženja. Prema tome, ono što meni nedostaje, žao mi je da vlada nije napravila jasan plan, da nije napravila financijsku konstrukciju. Mislim da bi bilo puno lakše i uvjerljivije odlučivati na temu monetizacije autocesta da imamo jednu takvu projekciju. Ovog trenutka uz ove informacije ne bih bio za monetizaciju. Vaš stav 30 milijardi kuna treba vratiti. Kako i na koji način bi vi to riješili? Čija vlada nije napravila plan i alternativna rješenja? Vlada koja je predsjednik države Ivo Josipović i koji je on konstruirao i koji je mogao 100 puta stisnuti da odradi i pripremi posao. Dakle, prometnice imaju puno veće značenje nego što je golo povezivanje ljudi i tereta i u smislu tome postoji rješenje. Jedno je procesuirati one koji su pokrali kad su se gradile autoceste i dio novca istoga vratiti, a drugo reprogramiranjem dugova, treće uključivanjem europske fondove i povezivanjem juga i sjevera Hrvatske, odnosno Jadransko-Jonskog koridora kada će promet biti puno veći i vinjete će isto tako omogućiti brzi ulazak novca i neće trebati na ovaj način. Dakle, postoje rješenja da je bilo vlade, da je bilo predsjednika, već bi sada bila 5 rješenja gdje je trebalo birati samo bolje. Hvala. Vaša replika gospođe Kolinde Grabar-Kitarović, ako sam zapamtio. Da, gospođa Kitarović je kazala kako nema smisla sada puniti rupe prodajom hrvatskih autocesta, a imalo je smisla za vrijeme njezine vlade kada se malverziralo sa INOM, kada se malverziralo sa Plivom da se pune rupe u tadašnjim proračunima. Nisam bila u tadašnjoj vladi, oprostite, otišla sam u siječnju 2008. godine kad se odlučivalo, nakon toga se odlučivalo o INI. Međutim, moja replika je gospodinu Josipoviću. Budete mu odgovorili, možete odgovoriti još, gospodine, ili hoćete nastaviti odmah? Možete, gospodinu Josipoviću, kako želite. Ali želim onda
dobit ćete vrijeme. Krene ponovno. Dobit ćete, pa zato ste mogli, imali ste još vremena, ali evo, možete, gospodin Josipović. Gospodin Josipović, želim reći dakle, da ne tvrdim da se europskim fondovima može u potpunosti popuniti rupe u proračunu, ali to nije demagogija što sam navela, to je jednostavno primjer kako ova vlada ne radi i ne zna, jer su rastjerali sve one stručne i sposobne koji su radili na europskim fondovima i doveli su podobne i zato smo danas u situaciji da nismo iskoristili ništa. Moglo se time popuniti neke druge rupe u proračunu, bolje gospodariti rashodovnom stranom i onda se danas ne bismo nalazili u problemima u kojima jesmo. Kratka replika, onda na... To sve skupa nema veze s europskim fondovima koje ste spominjali. Podsjetit ću gdje je nastao problem. Problem je nastao onog trenutka kada je iz nepoznatih razloga cijena kilometra autoputa skoro poduplana. To je bilo za vlade gospodina Sanadera. Možemo preći... Imao sam repliku na gospodina Josipovića. Već ste mu replicirali ili kome sad hoćete? Ja nisam replicirao gospodinu Josipoviću. Vi možete, gospodine Kujundžić, izvolite. A zapravo što čekao Ivo Josipović? To nisu procesi krenuli za pljačke koje se dogodile kod izgradnje autocesta s jedne strane i s drugo, zašto bježi od odgovornosti? Zašto vlada nije pripremila rješenja? To je bit stvari zapravo. Ne čekati zadnji moment i stavlja naciju pred svršen čin, ministar prijetećim glasom, a premijer ga podupire. Ako ne, svi ćete bankrotira, raspustit ćemo, ljudi će nestati. Idemo na pitanje, kratko odgovoriti, idemo na sljedeće pitanje, molim dakle, vas. Gospodin Kujundžić stalno nudi neka rješenja koja nemaju veze sa predsjedničkim ovlastima, nudi rješenja koja su demagogija, izaziva određene, pa rekao bih i nedemokratske postupke. Prema tome, molio bih da razumijete da predsjednik Republike ne progoni nikoga, ne vodi kazneni postupak. Predsjednik Republike je političko tijelo sa Ustavom određenim nadležnostima. Gospođo Kolinda Grabar-Kitarović, vi ste uvjereni u vašu pobjedu, inauguracije 18. veljače. Ako pobjedite, imat ćete inauguraciju, doći će brojni državni gosti. Hoćete li na svoju inauguraciju, inauguraciju predsjednice, pozvati predsjednika Srbije Tomislava Nikolića? E, zašto ne? Gospodin Josipović? Pozvat ću sve predsjednike iz susjedstva. Ja mislim da prije toga ću obaviti neke razgovore sa predsjednikom Srbije i sa susjedima, pa ćemo onda vidjeti hoćemo li neke stvari izbistriti ili nećemo. Ako ostanu mutne vode, onda ga neću pozvati. Vaš šta? Ja ne bih pozvao gospodina Nikolića. Gospodine Josipović, tiče se malo sporta, ali ima i političku poruku. Na sportskom natjecanju u kojem se nalazi počinje skandiranje za dom spremni. Što ćete učiniti u tom trenutku? U tom trenutku očekujemo od sudca da prekine utakmicu. Što ćete vi učiniti? Ja ću otići s utakmice. Gospodine Kujundžić? A to je folklor. Zapravo to su provokatori, nerijetko poslani i rade štetu i športu i hrvatskoj državi. A što ćete učiniti vi osobno? Mislim, nebitno što ću ja osobno učiniti. Dakle, to je za osudu. Vaš stav ako budete izabrani kao predsjednik? Dakle, u teškim vremenima za našu državu, veliki državnici kao što su Churchill ili De Gaulle imali su pravo ne dijeliti naciju po sporednim pitanjima. Ja si uzimam za pravo da ne odgovorim na ovo pitanje. Gospođo Grabar-Kitarović, vaš stav ako postanete predsjednicom? Pa to je za osudu, ali ne bih napustila utakmicu zato što to je upravo najčešće samo provokacija određene skupine i sport se ne smije izjednačavati s time. Inače sam protiv miješanja politike u sport, ali isto tako bih istaknula da mi je žao da predsjednik Josipović i mnogi nisu reagirali na primjerice paljenje hrvatske zastave u Beogradu na nogometnoj utakmici. To je bilo apsolutno za osudu. Gospodin Josipović, imali ste pravo na repliku gospođe Kindi Grabar-Kitarović? Dakle, nije riječ samo o skandiranju za dom spremni. Dakle, mi slušamo na našim terenima i hukanje tam obojenim, da tako kažem, igračima koji igraju za naše momčadi. Mi imamo rasističke ispade, imamo tuče, imamo sve one strašne stvari koje su vezane zapravo i za filozofiju društva. I zatvarati oči pred tim je neodgovorno. Iz toga dolaze ekscesi, nasilje, pa i ubojstva, kako smo vidjeli. Gospodine Kujundžić, htjeli ste replicirati gospodinu Josipoviću? Tako je, da. Za osudu je incidenti koji se događaju neprimjereni. Međutim, podjele u hrvatskom narodu potiče i sam gospodin predsjednik Josipović. Veličanjem jednog simbola zvijezde petokrake, on vrijeđa brojne žrtve i zapravo na određeni način dijeli Hrvate. A nama treba zajedništvo, a te simbole prošlosti zapravo ostaviti povjesničarima i staviti na pravo mjesto u povijest. Gospodine Josipović, odgovor na repliku. Pa evo, možda bi zaista trebalo i prestati ići na grobove nekih navodnih velikana naše prošlosti, mislim gospodina Antu Pavelića. Vaš... A ja mislim da je Ante Pavelić dovoljno zanimljivo da odgovorim. Ma zapravo, otići na grob bilo kome,
što mi vjernici idemo. Dakle, bio sam i u Moskvi na mauzoleju Lenjinovu. Dakle, čista znatiželja je bila. Međutim, Antu Pavelića ne veličam kao što Ivo Josipović maršala veliča i o tome isto moramo progovoriti i time vrijeđa brojne Hrvate. Vi imate pravo na odgovor na repliku, gospodine Josipoviću. Prije svega želim reći da je besmisleno ovdje govoriti o simbolima iz prošlosti, da se moramo okrenuti budućnosti, ne smijemo dijeliti naš narod. Ja ću se zalagati za istragu Hrvatskom nogometnom savezu koji ima mnoge propuste u hrvatskom sportu. Gospodine, odgovor na repliku. Da, imate pravo na odgovor na repliku. Slažem se, ovo nije stvar prošlosti, ovo je stvar sadašnjosti, neredi su sada, rasizam je sada, a odnosi u nogometnom savezu su takvi da sam ja još evo pred prilično vremena zatražio istragu. Sport je vrlo utjecajan, posebice na odgoj mlade generacije i zbog toga moramo inzistirati na transparentnosti u sportu, na olimpijskim načelima i na međusobnoj toleranciji i razumijevanju. Odlazim često na hokejaške utakmice, na vaterpolo utakmice, rukometne utakmice, ali dok su ovakvi odnosi u nogometu, neću. Gotovo. Gospodine Kujundžić, nastavljamo u sportskom tonu, a tiče se politike odnosi Hrvatskog nogometnog saveza i Hajduka. Vidjeli ste rijetko kada 30.000 ljudi izađe van na ulice u Splitu. Vidite, to je nezadovoljstvo između Hajduka i nogometnog saveza. U ovom slučaju, da li gospodin Šuker i njegovi najbliži suradnici kao Zdravko Mamić trebaju dalje sjediti u Hrvatskom nogometnom savezu ili ste u stranu? To nije nezadovoljstvo 30.000 Splićana. To je nezadovoljstvo većine hrvatskog naroda zbog kriminalnih radnji koje se događaju. I Ivo Josipović je spoznao tek prije 9 dana da se tamo do... Prije 9 dana i kaže da je prije nekog vremena krenuo u to istraživati. Dakle, to se je događalo. To su trebale obavještajne sigurnosne službe dojaviti predsjedniku i da je nisu oni to trebao znati i obaviti razgovore s institucijama i to istražiti i prekinuli bi se brojne kriminalne radnje koje se događaju u Nogometnom savezu i ne bi bila sva nezadovoljstva koja se sada događaju među frustriranim mladim ljudima od kojih onda neki posegnu i za nekim mjerama koje nisu primjerene. I to je briga predsjednika države i otiće kriminalci iz hrvatskog športa mojim dolaskom na Pantovčak. Vaš stav, odnos HNS-a i Hajduka? U Hrvatskom nogometu i Hrvatskom nogometnom savezu ima mnogo korupcije. Tu treba provesti mnogo istraga, ali naravno ne sa sadašnjim neučinkovitim institucijama. Ja sam u ovom sukobu svakako na strani navijača kluba Hajduk iz Splita. Hajduk ili HNS? Ja sam protiv ulaženja politika u te stvari. Mislim da je temeljna uloga predsjednika, odnosno predsjednice Republike Hrvatske, ujedinjavanje društva, ujedinjavanje ljudi, a ne dijeljenje. Protiv sam stigmatizacije nogometa kao takvoga. Držim da eventualne nepravilnosti i kriminal u HNS-u trebaju rješavati odgovorne službe, dakle pravosuđe. A što se tiče navijača Hajduka, odajem zapravo svaku čast što su u jednom trenutku ujedinili državu i što su se borili za prava navijača, ne samo u ime Torcide, nego u ime svih navijača u Hrvatskoj. Gospodin Sipović, vaš stav o tom pitanju? Kao prvo, u Nogometnom savezu je močvara. Očito gospodin Kujundžić ne čita novine pa ne prati otkad ja na to reagiram. Ali kada je riječ o samom nogometu, on mora naravno ostati kada je riječ o sportu u okviru Nogometnog saveza. Politici tu nije mjesto, ali je politici mjesto u ukazivanju na nezakonitosti i na netransparentnost. Ovo što je bilo u Splitu je bila jedna mirna manifestacija nezadovoljstva, opravdanog nezadovoljstva. Moram istaći, to nije sukob Zagreba i Splita. Ujedinjeni su navijači i Zagreba i Splita i svi oni koji prate sport. Međutim, ako u okviru tih protesta postoji nasilje, to zasigurno ne bih podržao. Htjeli ste replicirati, gospođi Grabar-Kitarović? Moram priznati da me neugodno iznenadila kada je rekla da se ne bi politika trebala miješati u kriminalne radnje u športu. Ja mislim da se treba predsjednik miješati, a vjerojatno gospođa Grabar-Kitarović ima za konkretan primjer zašto se ne bi u HNS trebala, zašto se ne bi predsjednik Republike trebao miješati u HNS, odnosno u pojedince u HNS. Da, imam konkretan primjer, a to su preporuke Međunarodnog olimpijskog odbora FIFA i UEFA da se politika ne miješa u sport. Ako postoji kriminal, onda ga trebaju rješavati odgovarajuće službe, a to su pravosudni organi države. Dve kratke replike, ući ćemo u sudačku nadoknadu. Moramo privoditi kraj, gospodine Josipović, kome replicirate? Sasvim sigurno politika se ne treba miješati u sport. Pitanje je koliko se sport treba miješati u politiku.
Naime, evo, vidimo vaš je autobus parkiran na Dinamovom stadionu, na vašoj donatorskoj večeri je bio gospodin Mamić, on vas svesrdno podržava. To je njegovo pravo kao građanina, ali naravno dovodi u pitanje vjerodostojnost vaše pozicije. Imate, možete odgovoriti, onda vi, gospodin Kujundžić. Da, to apsolutno nema nikakve veze. Vi znate da volim nogomet, da odlazim na utakmice i za razliku od drugih ne sjedim u počasnim ložama, nego sjedim među navijačima zato što zdušno podržavam nogomet i igram nogomet od djetinjstva i to je pitanje osobne stvari, a ne miješanje politike u nogomet. I vama je kraj. Ja mislim, ako je sponzorstvo u svezi s kriminalom i pritom se pozivati na međunarodne institucije i pravila međunarodna, zapravo je izbjegla gospođa Grabar-Kitarović odgovor. Ona zna na što sam ja aludirao, dakle htjela je braniti gospodina Mamića koji je sponzor. Možete To nije točno, apsolutno tvrdim, ono stojim pri stavu koji sam rekla, da se treba držati međunarodnih uzusa, da se politika ne miješa u sport. Ovdje se previše politizira, manipulira sportom. Jednostavno se odlači pozornost od bitnih tema. Dajte ljudima kruha i igara, što se kaže. Nogomet najvažnija sporedna stvar na svijetu. A zapravo korupcije i kriminala ima puno drugdje koje treba rješavati. Ljudima treba dati posao, treba dati egzistenciju, treba dati kruh. I mi se ovdje vrtimo u krug rasprava koje su besplodne. Samo na kraju me zanima, ko je na vas u ovoj kampanji, gospođo Grabar-Kitarović, ostaje najbolji dojam od protukandidata? Moram li se izjašnjavati o tome? Mislim da nije u redu na takav način. Koji je najbolji dojam ostavio? Pa taj dojam ću vjerojatno kad se slegne imati sutra. Gospodin Josipović, koji je ostavio najbolji dojam na vas? Cijenim doprinos sva tri protukandidata. Uživao sam u raspravi. Volio bih da smo više raspravljali o programima, a ne možda da smo se za neke sporedne stvari kačili kada je riječ o funkciji predsjednika. Ništa nije sporedno. Gospodine Kujundžić, koji je na vas ostavio najbolji dojam? Nebitno je ko je ostavio na mene dojam. A bitno je ko je ostavio dojam na hrvatski narod i on će u nedjelju reći ko je ostavio dojam i koga želi za predsjednika, ko ne bježi od odgovora, ko ne bježi od sponzora, ko ne bježi od funkcijske odgovornosti, dobro, ko ne bježi od kriminala i tako dalje. Pitao sam samo za dojam, a ne za politički govor. Na vas je li neko od protukandidata ostavio dojam? Nitko nije ostavio na mene dojam. Htio bih samo reći da ne mogu oni koji su uzrokovali probleme ih isto i riješiti. Dobro. Dame i gospodo, ja vam želim puno sreće. Pred vama još nekoliko dana, za neke od vas možda i ključnih. Što se tiče potpore, 28. cijela Hrvatska izlazi na birališta po 6. puta. Doznaćemo možda 28. ako ne 11. ako je bio predsjednik. Hvala vam još jednom na ovoj debati. Hvala vam. Bili su ovo kandidati za predsjednika Republike. Nova TV u sljedećim danima iz dana u dan izvještavat će vas o aktivnostima kandidata.